Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moja današnja gošća je saborska zastupnica Marija Selak Raspudić. Gospođo Selak Raspudić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i lijep pozdrav svim gledateljima. Da, eto, gužva vam je, a imate ti privatnih obaveza, ali s obzirom, malo smo o tome sada pričali, ali baš me evo zanima to, pošto je zadnje vrijeme ta demografija, rezultati eto, popisa stanovništva su ono, gotovo poražavajući, jedan od razloga je i niski natalitet. Evo, vi, hvala Bogu, čekate i drugu prinovu. Da. Recite, kako je s obzirom na vaš angažman, s obzirom da ste ostvarili lijepu karijeru i sada u sve to smjestiti, eto sada i drugo dijete, kako to se uspijeva, je li to se podiže kvaliteta života, je li to sve skupa bilo komplicirano? Ono, s obzirom da taj neki mainstream ipak govori da žena treba nekako prije karijeru, pa ajde jedno dijete tu i tamo, ali sad već drugo ili treće, onako baš ne odobrava da se žene upuste u takve avanture. Što vi kažete? Ništa, čupam kosu svaki dan, muž trpi moje promjene raspoloženja koje su posljedica velike neispavanosti i tako nekako guramo dalje. Što se mene tiče, ja dolazim iz velike obitelji i imam dva brata i sestru i za mene zapravo nikad nije bilo dileme, bili htjela imati djecu i što više to bolje. Samo eto, nekako život me odveo u nekom drugom smjeru i kasnije sam krenula, pa tek sad čekam drugo dijete. Ali nikada nisam imala dilemu oko toga, želim li djecu i eto, ako budem u mogućnosti i ako sve bude u redu, da imam i više djece. A što se tiče ovog standardnog društvenog seta vrijednosti u kojem ide prvo karijera pa onda djeca, to je jedan od većih problema današnjice koji se uopće ne razmatra, zato što danas žene dolaze u situaciju, da se razumijemo, ja ne mislim da netko mora imati djecu, niti to mora biti svačiji set vrijednosti. Međutim, ono što se često događa ženama, a vjerujem i muškarcima, je da oni prihvate tu jednu sliku svijeta vrlo rano, da je najbitnije karijerno se ostvariti, jer je to danas ono što se prezentira kao važno, a onda dođu u kasne godine kada se dosjete da im to ipak nije dovoljno i više nisu u mogućnosti imati djecu. I iz toga proizlazi nezadovoljstvo i frustracija svojim životom. Dakle, nemam ništa protiv toga, neko možda i ne želi imati djecu, to je sve u redu, ali ima i ljudi koji su se priklonili nekoj priči, a nisu ni znali koje su posljedice toga, možda kasnije, i sad su nesretni. Evo, demografi kažu da je uzrok ovako pada stanovništvo, negdje 60-65% su se ljudi iselili, a oko 35-40% taj negativni, odnosno više umrlih nego rođenih. E sad onda u tom dijelu, kako, znači prosječno po fertilnoj ženi 1,4 djece u Hrvatskoj imamo, ne? Da bi se održao broj, treba negdje 2,2, da bi eto, narasli barem troje. Ne? Kako motivirati danas mlade žene ili mlade obitelji da se odluče na drugo ili na treće dijete? To je jako teško, zato što doista mislim da tu postoji jedan dubinski problem sustava vrijednosti u kojem živimo i toga što uopće očekujemo za sebe i kako naš život treba izgledati da bi se osjećali prihvaćeno i uspješno. Znači, evo, ako ja razgovaram sa svojom generacijom ili s onima mlađima koji su sad u razdoblju od 30. do 40. godine, koji su mi generacijski bliski, mnogi od njih nemaju djecu i ne žele imati djecu. Govorimo takozvanoj, pod navodnicima ovo shvatite, urbanoj ekipi iz Zagreba. Kako oni to objašnjavaju? Zato da što ne žele? Se što danas... Prvo, možda na neki način smo mi ostali ovdje malo gladni svega. Znači, Hrvatska je bila u ratu i kasno su ljudi počeli putovati i zbog financijskih mogućnosti uopće ulaska u Europsku uniju, otvaranja i svega dalje. Ljudi su dosta
ljudi iz moje generacije koje znam ostali su žedni nekakvog iskustva, a drugi dio je ovo što sam sad i počela govoriti, znači jedan sustav u kojem se očekuje da se raskrsti s patrijarhalnom prošlošću na način da se žene fokusiraju na karijeru, a majčinstvo tu postaje sporedno. Što, kažem, za nekoga može biti kvalitetan izbor. Međutim, vrlo često se kasnije ti isti ljudi predomisle, a onda više nemaju biološki toliko mogućnost mijenjati svoj život. Tako da je to jednostavno nešto danas što se forsira kao poželjno. Znači biti slobodan, što više uživati, što više putovati, biti komotan i što manje utega za vratom. A djeca se tu vide kao nekakva otežavajuća okolnost. Da, je li, evo sad je nedavno ukinuta ova, odnosno u fazi ukidanja ova mjera majke odgajateljice od aktualne zagrebačke vlasti. Znači, majka s troje djece je dobila otprilike onoliko koliko bi grad platio za troje djece u vrtiću. Otprilike tu je negdje ta cijena. Dakle, ekonomski obrazloženje ne stoji da nema novaca za to. Što mislite, što je, znači, i svi ti ljudi u Možemo koji to vode, od Boričke, Tomaševića, Benčić, i oni lako to mogu izračunati, ne? Ali što onda njihovo je motiviralo da stvarno da idu ukinuti taj status majke odgajateljice? Što mislite? Dosta sam i pisala o tome i govorila o tome, jer sam bila jako ljuta zbog te odluke. Zato što smatram da i feministički, ako hoćemo, da žena ima mogućnost što većeg izbora i da ukoliko želi ostati doma i odgajati svoju djecu, da je to nešto što društvo treba vrednovati i dati joj financijsku kompenzaciju. I to je bila jedna od mjera koje su doista išle u tom smjeru i bile su jako dobro prihvaćene, bez obzira na sve njezine manjkavosti. I kada sam istraživala način na koji je ta mjera stupila, pogotovo financijski koliko ona košta, došla sam do jednog zaključka da je pokojni gradonačelnik mnogo više bio lukav nego što je bio darežljiv, jer je on vjerojatno pragmatično zaključio, kada se sve stavi na papir, da je njemu jeftinije plaćati majke odgajateljice nego proizvesti toliki broj vrtića i svo osoblje i sve ostalo za što uopće nije imao niti infrastrukturnog, niti ljudskog kapaciteta, niti ljudskog potencijala. I on je lijepo zaključio, ovo je super. I ovce i novce, ispašću veliki džek, daću takvu jednu mjeru, a riješću problem toga što Zagreb nema dovoljno mjesta u vrtićima. Dakle, nije to riječ o samoj darežljivosti. Mislim da on to jako dobro sračunao. A onda dolazimo do ovoga zašto se ova vlast brže bolje odrekla te mjere. Zapravo nisu uopće pričekali, niti su osmislili set kompenzacijskih mjera. To je ono što je tragično. Znači, to nije bila nekakva promišljena odluka. Da su oni su, dakle, ako vi pratite što su oni govorili, oni su prvo rekli, mi ćemo, ne znam, sad ne znam jesam li precizna, ali tipa u 3 godine izgraditi 7 vrtića. To je bio njihov prvi istup. A onda su odjednom rekli da će oni u godinu dana napraviti, ne znam, 5 vrtića ili nešto tako. Znači, oni su išli u hodu prilagođavati potpuno nesvjesni situacije koliko im treba i kapaciteta i svega ostaloga. Znači, motiv je morao biti isključivo ideološke prirode. I oni žive u tom nekakvom sustavu vrijednosti u kojem doista vjeruju da je djeci bolje u institucijama nego u njihovim domovima i gdje misle da je za ženu pojednostavljeno, robija biti kući s djecom i da nju treba pustiti da se, ne znam, emancipira na tržištu rada gdje će raditi ko blagajnica od kud je pobjegla za plaću od nekoliko tisuća kuna. Dakle, oni misle da će se na takav način žena izboriti sebe i pri tome ne žele uopće slušati žene koje im kažu mi to ne želimo, mi smo izabrale ovo. I da, ja mislim da je motivacija čisto ideološke prirode, ali ekonomske to ne drži vodu. Da, da, a koja je to onda ideologija koja zagovara što manje djece? Kakva bi to bila ideologija? To je ideologija koja zagovara djecu u institucije. A nije samo pitanje broja djece. Jednostavno, u svakom totalitarnom režimu puno je, sve ono što je privatno postaje javno.
i vi nemate više nadzor nad intimom i vlastnim životom, niti postoji ta neka jezgra obitelji koju možete kontrolirati, nego sve mora činiti institucija. Mi smo svjedočili i manifestaciji takvih režima, možda neke zemlje još i više, poput SSSR-a, i ne znam, očito oni možda svjesno, možda nesvjesno pronalaze neke uzore u takvom postupanju prema pojedincima. A kažete da... Znači vrtić će odgojiti našu djecu. E to. Znači da je to ideologija koja želi da djecu ne odgajaju roditelji, obitelj, nego da ih da u jednom značajnijem dijelu taj odgoj preuzme vrtić. Što znači da onda te neke prvobitne informacije koje djeca prikupljaju o životu oko sebe i o sebi samima ne dođu, dakle, iz obiteljske, nego iz te neke vrtičke koncepcije. A što bi to vrtić onda po toj ideološkoj konstrukciji trebao drugačije djeci davati nego što bi mogli dobiti u obiteljskom domu? U čemu je razlika? Pa rekao bih da je u pozadini svega sad koliko svjesno i programatski, kada bi rekla da je svjesno i programatski, možda bih i precijenila. A možda je i podsvjesno i impulzivno. Razlika je temeljna u tome što vrtić ili bilo koja institucija omogućava nadzor i kontrolu nad onime što će djeca postati i kakve će sadržaje primati. Za razliku od obitelji, gdje vi ne možete odlučivati niti znati što roditelji prenose svojoj djeci kao nekakav sustav vrijednosti ili moralnih pravila. U vrtiću vi propisujete kako će djeca izgledati i što trebaju učiti i u kojem se smjeru odgajati. Znači, u pozadini je potreba sve većeg nadzora nad razvojem pojedinaca i usmjeravanjem pojedinaca. A što se vidi onda i u tim građanskim odgojima ili sada šizovima i svemu ostalom. Znači, jednostavno potreba da se pojedinac što više oblikuje u skladu s onime što oni smatraju da su vrijednosti koje treba promijeniti. A možete neke od tih vrijednosti spomenuti u kom pravcu, znači, to novo oblikovanje djece bi po planu takve jedne ideologije bilo? Morala bih malo razmisliti što bi za njih bile temeljne vrijednosti, ali sigurno bi se išlo u smjeru nekakvih politika koje su vrlo liberalne i nimalo kritičke. Jer sve ono što ne spada u njihov sustav vrijednosti karakteriziraju kao nazadno. Znači, to je politička opcija koja samu sebe zove progresivnom. Ja kad to čujem, meni je to smiješno. Ja ne mogu razumjeti da netko pri zdravoj pameti za sebe može reći da je progresivan. Prvo, što to uopće znači? A drugo, pa zamislite da ja hodam svijetom i govorim ja sam, ne znam, lijepa. Mislim, to je smiješno, razumijete? Nitko normalan na takav način se o sebi ne izražava. Ali to su ljudi koji imaju doista toliko samouvjerenje da su jedino oni ispravni, tako da sve ono što će oni nuditi kroz nekakav sadržaj koji uvijek ide kroz na površini zelene politike, liberalan sustav vrijednosti i sve ostalo, zapravo vodi prema jednom isključujućem pogledu na svijet koji se često i kod njih može primijetiti, gdje sve ono što je drugačije, pa evo, od tradicionalne obitelji, pa nadalje, nešto što se ne smije tolerirati. Pa evo, recimo, kako pokušat ću skenirati jedan prosječan hrvatski obiteljski odgoj, znači obitelj u nekakva katolička obitelj koja u tom duhu kršćanstva, 10 zapovjedi, smrtnih grijeha, dakle, daje taj jedan input tog jednog kršćanskog vrijednosnog sustava, pa onda na tradicija koja se temelji na nekakvom domoljublju, jedna dobra je pozitivna emocija prema vlastitom identitetu, prema vlastitoj povijesti, pa onda recimo i to razotkrivanje povijesti, jer mi cijelo vrijeme vodimo bitku između neke službene historiografije i neke koja se eto u kućnim ambijentima prepričava, drugi svjetski rat, pa možda i neke ranije faze, pa čak i domovinski rat dolazi u pitanje, dakle, tko je bio good guy, tko je bio bad, dakle, tko je što radio, pa onda imamo recimo taj odnos prema, evo, u zadnje vrijeme i govori se o toj rodnoj ideologiji, pa
tradicionalno bitve kaže ti si dječak, ti se igraš sa autićima, igraćeš tatarata s klincima, nogomet, ti si djevojčica, ti ćeš se baviti možda nekim stvarima koje su, igraćeš se s lutkama, pa ćeš evo kuhati nešto i tako dalje. Pa su onda tu i neke vrijednosti koje već upućuju na to zašto se isplatili se za istinu istupiti, isplatili se riskirati nešto za istinu, je li pravda važna, je li dobro govoriti o pravdi, je li dobro učiniti nešto za pravdu, je li dobro biti milosrdan, solidaran sa drugima, pomoći drugima. Dakle, to je recimo neki vrijednosni sustav neke tradicionalne obitelji. E sad, ako oni rade nekakav otklon od toga, u kom pravcu onda oni bi htjeli usmjeravati odgoj djece? To svakako njih treba pitati, mogu malo... To vaša procjena. Mogu tek pokušati zamišljati, ali ono što sam sigurna je da ovo što se događa nije ništa progresivno, nego je prvo u neskladu s problemima s kojima se ljudi danas susreću, a samim time mogla reći i regresivno, jer oni žive u nekom svom balonu. Znači, koji je danas temeljni problem žena i muškaraca na tržištu rada i obitelji kao takve? Činjenica da nitko više ne provodi vrijeme sa svojom djecom, zato što uopće kada su žene pristupile tržištu rada i dobile priliku da zarađuju, to njima nitko nije dozvolio zato što se procijenilo da je vrijeme da se emancipiraju, da dobiju pravo glasa i da rade, nego zato što je došla industrijska revolucija, usvalilo je radne snage. I u što smo mi danas došli? Mi smo danas došli u obiteljske zajednice u koje da bi preživjele moraju imati ta dva hranitelja, i majku i oca. Znači, jedno i drugo danas radi od 0 do 24. I ono temeljno danas što nedostaje djeci, što je doista duh našeg vremena, je to da imaju priliku biti sa svojim roditeljima. A u takvoj situaciji, mjera jedna koja je to dozvoljavala, ne znati da je to ono za čime svi žude danas, da su djeca u potpunosti zanemarena, iz čega proizlazi cijeli set problema, forsirati da djeci nedostaju institucije. Ne, djeci nedostaje činjenica da prvi godinu, dvije ne mogu biti sa svojim roditeljem, sa svojom majkom, nego moraju u institucije. To je puno veći problem od toga hoće li netko sa dvije godine, tri godine u nekom trenutku kad je dijete već puno druželjubivije se družiti s nekim u parku ili u vrtiću. Dobro, ali prije nego što skrenemo na tu jugoslavensku ljevicu koju ste sada nedoslovno tako spomenuli, ima još jedan detalj je tu važan uz taj odnos prema djetetu. Evo, tu kod nas ima nekoliko kolega, to su ljudi u 40. godinama, pa eto onda oni se tu pojave sa nekakvim svojim prijateljicama ili djevojkama. I sve to tako, ono, to su već gradska djeca, imaju onak situirani su, roditelji tu skaču, tu se ne radi, ne postoji neki kontinuitet posla, malo se radi na nekim poslovima, pa se ne radi, pa se onda na večer vrijeme provodi uz kompjuter, uz YouTube, na Facebooku, piše se i tako, ono, ko da se ulazi u nekakav poluzomboidni način života gdje ono, vrijeme nekako prolazi, a oni sve manje i manje motiva, iako cijelo vrijeme govore da trebao bi i neku obitelj, nekako nešto u tom smislu i djece, ali nikako da se dogodi taj. Kako zapravo te mlade ljude, pogotovo u urbanim dijelovima naše zemlje, kako ih motivirati i reći pa daj čovječ, nemoj se, ne boj se, kreni, povuci potez ili ti žena prema muškarcu i muškarac prema ženi, pa jednostavno da se to dogodi. Kako jer nije dovoljno samo platiti majka odgajateljica, pa 6000 troje djece ili nekakvi dječji doplaci, nije novac jedini, onaj ključni faktor koji će navesti mladu ženu da kaže ok, idem pokušati biti majka. Ne, kako baš to, kako kod mladih, osobito žena, posvijestiti ljubav prema majčinstvu, da ono da kaže čekaj pa to mora da je nešto lijepo, idem ja u tome sudjelovati. Kako to učiniti? Nekad imam ova sumorna predviđanja, tako da možda ste pitali pogrešnu osobu, gdje mislim da se kreativni duh zapada
kao takvog iscrpio i da jednostavno više ne pronalazimo motiva za obnavljanjem, pa čak ni ovim biološkim i novim životom. Teško je druge potaknuti i djelomično to ima veze i sa time što su mnogi odrastali, ajmo biti realni, u obiteljima gdje su imali posvećene majke i imali su braće i sestre, međutim imali su osjećaj da se te majke nikada nisu uspjele samo realizirati. I doživjeli su te obitelji kao, kad govorite o ženama, kao nešto što ženu sputava. Jer mi jesmo takav tip društva u kojem se znalo, pogotovo ove ranije generacije, manje više gdje je ženi mjesto. I nove generacije su htjele to promijeniti. Međutim, nije prava promjena u tome da se odreknemo obitelji, nego da imamo kvalitetnu obitelj u kojoj će biti i muškarac i žena zadovoljni i gdje će te svoje uloge ostvarivati prema tome kako će se oni međusobno dogovoriti. Mislim da je dio žena zbog toga odustao, da su žudile za nekom slobodom. Kod nas je to malo kasnije išlo nego na zapadu, jer je kod nas općenito sve kasnilo. A drugi dio je pak obuhvaćen svime ovime što sam i ranije govorila, što su vrijednosti suvremenog svijeta i što se danas sve individualizira, gdje se očekuje da ostvarite vlastitu sreću, pronađate vlastiti smisao života, budete sami sebi cilj i tako dalje. Znači jedan beskonačni užitak i beskonačna mladost. Dekadencija da. I hedonizam. Ne, od... Da. Dobro, je li, kažete... To ne bi bilo loše kada bi to čovjeka doista ispunilo. Međutim, na kraju, a možda i kad je kasno, svi ostanu u toj nekoj praznini. Pa hedonizam većinom. Uvijek kod konzumacije stvara prazninu. Ne? Dakle, dok traje, ali nakon toga se događa onda pražnjenje. Ali to je varka koju ljudi uvijek nekako pretpostavljaju da će sljedeći put, ako intenzitet bude jači, ako to hedonizmo bude više i ako bude snažniji, će se konačno dogoditi ta neka nirvana. No dobro, ja sad uzimam vam riječ. Ali kako je li zapravo to, mislim, nije to samo osobina Hrvatske, dakle cijela ova naša zapadna civilizacija se susreće sa tim problemom u većem ili manjem intenzitetu. Je li to možda znak početka kraja ovakve civilizacije? Pokušavam naći nešto pozitivno da ne odem u te mračne prognoze. Postali smo površni u svemu. Puno smo više Rimsko carstvo na kraju. Numerički, pa znam, u Rimskom carstvu, inače, za one koji su pažljivije proučavali, znaju da je mislim, uglavnom je i sva propast općenito zapada i tako vezana uvijek bila i uz smanjenje, ta dekadencija uz smanjenje broja djece. Teško je pretpostaviti što će se dogoditi, ali nekoga motivirati treba jako rano. Znači, vi već danas u srednjoj školi, pa čak i ranije danas, djeca u osnovnoj školi jako dobro znaju što hoće u budućnosti i već su se odlučila, a često i ostanu pri tome, koji je put koji trebaju slijediti. A ona slika koja im se pruža sigurno nije obiteljska. Mislim da smo općenito, da živimo u nekom kvantitativnom svijetu, brojčanom, i da smo postali jako površni. Znači, kod nas se više ne ide u dubinu, niti se ima vremena za, ne znam, čitanje knjiga, analizu tekstova. Nema se vremena za upoznavanje jedne osobe. Sve ide na što veći broj ljudi, što veći broj prijatelja, što veći broj partnera. A svaki čovjek je svemir za sebe, samo kada bi mu se posvetili. Mi više ne idemo u dubinu, idemo samo u širinu. Jer kod nas se naša vlastita vrijednost mjeri kroz brojeve. I vi tu morate otvoriti prikladnu statistiku i pokazati, imam 367 ili 1000, sad ne znam uopće koje su prikladne brojke, ja nisam na društvenim mrežama, osim kao profil javne osobe. Nemam svoje privatne profile, ali morate pokazati, dokazati brojčano svoju vrijednost. I tu smo potpuno otišli na tu jednu površinu. A suživot s nekim, i bilo na prijateljskoj razini, bilo
na ovoj partnerskoj i odlaženje u dubinu je jedna najveća avantura koja ne prestaje i koju si danas ljudi više ne priušću jer to zvuči dosadno. Znate, vaš život mora zvučati uzbudljivo. Vi morate biti, tko je danas poželjan čovjek? Ajmo, ko je taj? Avanturist. Znate, on je putovao cijeli svijet od 360 zemalja, obišao ne znam šta. E, to je onda kao nekakva poželjna slika. A ja si uvijek mislim kad vidim te ljude, a što si ti? To ništa ne znači. Možda nisi ništa iz toga naučio. Možda si ostao prazan i zatvoren. Meni su veća iskustva i neki kvalitetniji doživlja i susreti znali biti, ne znam, kada sam otišla na Pag sa svojim prijateljima gitaristima, nego kada sam bila na Filipinima s nekom ekipom što je tako zvučalo egzotično i to je bila priča koju su svi htjeli čuti. Ova nije imala taj vanjski sadržaj, ali imala unutra. Ali danas vi morate zvučati egzotično i biti tako, eto, pustolov. Da, promijenila se tako. Znači, društvene mreže su nekako smanjile količinu druženja uživo. I to je zapravo ulazak u transhumanizam, gdje se čovjek nadograđuje sa nekakvim tehnološkim surogatima, ali isto tako i ta društvena zbivanja su dobili svoje surogate. I sad kad to pogledamo, možemo malo biti ono naučni fantasti, pa ići u pravcu nekakvih uprizorenja poput Matrixa ili nečega takoga. Ako se ovo ovako nastavi, ja sad gledam preko kod svoje djece, koliko je njihov naraštaj drugačiji nego što smo mi, kad smo mi u tim godinama bili, pretpostavljam da će se ta dinamika, jer brzina promjena se ubrzava, znači u zadnjih 5 godina se dogodilo više promjena nego prethodnih 5 godina. Ne? I sad kada se sve to tako stavi u nekakav mogući algoritam, što možemo očekivati za 10 ili 15 godina? Sad bih trebala biti licemjerna do kraja i reći kako je ta virtualna stvarnost katastrofa, dok dajem intervju na podcastu koji će biti kasnije dostupan na internetu. To bi bio ovoga vrhunac mog licemjera i onda bi se moglo upisati u listu pravih političara. Značilo bi da sam sazirala konačno, da nemam nimalo mogućnosti samo refleksije. Ali pokušat ću evo za sad izbjeći taj smjer i reći da se iz svega može izvući nešto dobro i nešto loše. Ok, to je topla voda. Nije situacija tako jednostavna. Međutim, kao neko koji ipak pripada generaciji koja se temeljno odgojila prije svih ovih tehničkih noviteta, znači mi smo prve mobitele primili u ruke na fakultetima. Do tada je bilo, ako te neko treba, mora prvo čuti tvoje roditelje na onaj kućni telefon, a dogovor je u 8 kod sata, pa ko dođe, dođe, ko ne dođe, nema ga. I ono što vidim doista na mlađim generacijama s kojima se družim i koji su mi članovi obitelji, da su djeca izrazito dekoncentrirana. Znači, čim dođe teža matematička operacija, pusti sad što niko ne čita lektiru, to svi znamo, dođe teža matematička operacija, na primjer, jednadžbe sa više onih tipova zagrada, ne mogu djeca, ne zato što ne znaju matematiku, nego zato što se nisu u stanju dugoročno koncentrirati, riješiti taj tip zadatka. I ta raspršenost pažnje, ja sam to dosta proučavala kad sam pisala znanstvene radove o toj virtualnoj budućnosti, ima nekih navodno svojih pozitivnih strana, brzina refleksa i on ima neke vještine koje mi nemamo, ali ovo što ja vidim kao negativno, kao neko koji je ipak iz generacije koja tome prethodila, je nemogućnost fokusa i nemogućnost zastajkivanja, a onda i odbijanje razmišljanja. I jer ti da bi mislio o nečemu, ti moraš biti u dokolici, tebi treba biti dosadno. I onda nekako kreće neki proces, nešto se počinje događati. A tamo više nema, ti ideš od informacije do informacije, sekunda ovo, sekunda ono, vrtiš po tome, ti nikad nećeš stati. I gdje će to nas na kraju dovesti? Moram reći oko optimističnju temu. Oni će imati neke druge vještine. Znam se za suprugom zezat, on kaže neka to oni sami evolucijski nadvladaju. Suočavali smo se i s drugim stvarima, tako istina, nekad je kultura bila usmena pa je postala pisana, svi su mislili da će i tada propasti, a sada je vizualna. Možda se nešto drugo razvije, ljudi se povezuju na nevjerojatne načine. Imali ste još davno onaj film Avatar kao nekakvu projekciju budućnosti prije nego što ovo otišlo ovako daleko, ali dosta je jednostavna ta slika, gdje mi svi funkcioniramo kao zajednička svijest ili nekakav veliki mozak, jer smo svi umreženi, stalno sve dijelimo.
neki u tome vide nešto da, to dobro. Da, to su te neke new age-ovske malo duhovne. Da. Ali evo, ja sam malo oko toga što sam ja učila da je dobro. I neke knjige koje su meni bile najsumornije na prvo čitanje, ne znam, Proust, evo sad mi je on pao na pamet, su mi na kraju najdulje ostale i najviše me obogatile. A nije to bio tekst u tom trenutku koji je meni pasao. Ne znam kako bi to rekla. A bila sam vična knjigama. I sad, bojim se da oni nikad neće taj korak napraviti prema onome što bi ih moglo dugoročno obogatiti. I taj dio mene malo muči. E, a sad onda još kad pogledamo tu dekadenciju ga mladinju naraštaja, znači krenemo od glazbenog izbora koji je onako meni teško razumljiv, dakle idu te takozvane cajke koje su onako prisutne, barem u 50%, mogu onako otprilike reći, kod mladih ljudi. Ne mislim da je to dobra glazba, da je to nešto što služi čovjeku na izgradnju, ali evo, ukusima se ne raspravlja, ali opet pamti to vrijeme kad smo ipak smo tragali za nečim novim, nečim što je bilo sa tog tada lijepoga zapadnog dijela svijeta, što nam je donosilo lijepe ritmove, melodije, tako. A ovo danas, mislim da je Platon to u državi rekao, odgajati mlade u kombinaciji sporta i muzike, glazbe, da se ta nadogradnja događa na jedan čudan način. Svaka glazba je i nekakav medij koji prenosi tu neku emocionalnu, intelektualnu sliku autora u trenutku kad je on to stvarao. I sad ako to klinci upijaju na takav način, pa se još tu doda i alkohol, droga, pa onda ide uz to i određeno ponašanje koje izlazi iz okvira, odnosno ulazi u okvire te dekadencije. Evo imamo se neke poznanike taksiste, pa na večer bi dežurali ispred tih nekih noćnih klubova, onda uskaču te djevojčice, mislim da to su cure ono, od 15, 18, 20 godina, i često sam čuo priče da su im ponudili umjesto da plate vožu do određene usluge koje bi onda to na taj način kompenzirali. To je tako jedno srozavanje. Na jednu toliko, a tu se čak i ne radi o novcu. Ja mislim da njima nije bio tu pitanje ti 30-40 kuna koliko moglo košta, nego baš ta neka ući u neki drugačiji način života ili na taj način deklarirati što neku svoju osobnost, neki svoj bunt ili tako da. Ukratko, cijeli taj proces razvoja mladih ljudi ne ide mi baš ono u pravcu koji bi mogao biti nešto, pa da sad tu dolaze mladi ljudi koji će nastaviti izgradnju ovakvog društva kakav sa nekakvim doradama, prilagodbama i tako dalje, raznim tehnološkim ili političkim okolnostima koje vremenom dolaze. I sad onda kad se to sve skupa zbroje, a slično je i u drugim zapadnoevropskim zemljama ove zapadne civilizacije, opet dolazim na ono pitanje kao da ova civilizacija lagano ide ka nečemu što ne izgleda evolucijski razvoj, nego nekakav potres ili nešto što će bitno iz temelja promijeniti. Što mislite? Ljudi su uvijek bili ljudi i ostaće ljudi, imaju i tu animalnu stranu ljudske prirode. Samo je pitanje koliko su je svjesni, koliko je znaju kontrolirati. I sad što je paradoks našeg društva? Da s jedne strane nikad nismo bili politički korektni, pa se tako danas i mladi odgajaju. Recimo, dok sam ja bila dijete, bilo je normalno vikati debeli, debeli, pucaju vam treger i svašto, svašto. Znači, djeca su bila ubojita. Bezkompromisno, bezobrazna, vulgarno iskrena i onako, okrutno. Pa čak i zlostavljačka, da, to je išlo prema okrutnosti. Danas je toga puno manje, jer se djeca vrlo rano odgajaju i upozorava ih se oko toga što je ispravno i društvo je sve politički korektnije, a istodobno nema više kod njih bunta poput rock'n'rolla, nego se izražavaju kroz glazbu koja baš potencira ono primitivno u čovjeku poput cajki. Međutim, njima je to možda baš kao otpor ovom lijepom uštogljenom svijetu, nešto što se čini najbliže bijegu od autoriteta. Jer ako ti roditelji slušaju rock i ako su ti roditelji pod navodnicima cool, šta te preostaje kao otpor nego cajke?
I puno, puno nekih stvari je prešlo, koje su nekada bile bunt, u ovu srednju struju i postalo politički korektno, i ovo je njima bijeg prema nečemu što je nekontrolirano. Ja mislim da dosta toga oko cajki upravo ide zbog potrebe za, što je uvijek potreba mladog čovjeka, za rušenjem autoriteta, rušenjem granica i opuštanjem u tom nekom nekontroliranom. Sad nama koji nismo odrasli na toj glazbi, naravno prvi impuls je zgražanje, ali zapravo ako je rock postao mainstream, onda možda jedino možeš ne biti mainstream, što je potreba mladog čovjeka, uz cajke ili nešto tome slično. E, a sve to o čemu mi pričamo određuje, definira taj jedan društveno-politički mainstream u državi, a koji ipak koji nekako pripada toj nekakvoj ljevici. Rekli ste, nemamo izgrađenu tu hrvatsku ljevicu koja se eto stalno klanja Titu, znači imamo tu nekakvu jugoslavensku ljevicu koja je, možda nisu baš to toliko jasne razlike, ali ipak jedan značajan dio svih tih ljudi toj takozvanoj dubokoj državi su bliži tim takvim nekim vrijednostnim sustavima. I sad, ako se radi o jugoslavenskoj ljevici, a ne hrvatskoj ljevici, kakvi su onda, koji bi bili, je li to onda, je li da li ti ljudi, idu li ti ljudi onako po jednoj inerciji, prepuštaju se da ih stvari usmjeravaju prema, može biti opet nekakvim jugoslavenskim koncepcijama, ili se tu zaista radi o nekakvom nesnalaženju, pa možda, a možda u drugoj, na drugoj strani spektra i u planu da se u Hrvatskoj instalira jedna politička, svjetonazorska, ideološka opcija koja će se poigrati ponovo sa hrvatskom neovisnošću, slobodom i možda nas na neki način oslabiti, jer evo, najnovije neke mjere koje i ova zagrebačka vlast donosi, možemo tome iza toga, upućuju na to da to nisu konstruktivne, nego destruktivne mjere. Ne mislim iskreno da ova zagrebačka vlast ide prema nekoj rehabilitaciji jugoslavenstva. Postoje li srpske pretenzije na nešto i što Srbija misli, to su možda neke druge teme. Ali u Hrvatskoj ne mislim da je to ono što je problem njihove vlasti. Dakle, ovaj odnos prema Titu je više vezan uz činjenicu da neke možda moćnije glave koje stoje u pozadini na taj način se pomiruju s vlastitom prošlošću. Jer ljudi dosta to vrijeme doživljavaju kao osobno traumatično. I da biste vi opravdali sudjelovanje u režimu koji je u duhu doista bio autoritaran, kao što je bila komunistička Jugoslavija, vi morate zadržati iluziju toga da je to ispravni antifašizam. I ti će ljudi uvijek inzistirati na tome, neće nikad sebe pogledati u ogledalo i zapitati se jesam li ja trebao, ne znam, na ovom suđenju možda o svojim studentskim kolegama govoriti na ovakav način, jesam li ja trebao sudjelovati u nekim oblicima cenzure, jesam li ja trebao šutke gledati što se događa, nego će inzistirati na toj slici svijeta u kojoj je to bila borba za ispravnu stvar, i to će htjeti u memoriju, zapravo rješavaju vlasti problema, dosta su moćni i utjecajni. A što se tiče ovog sustava vrijednosti koje oni promoviraju i tako dalje, to više ide prema jednoj globalnoj priči, dakle, i jednom naddržavnom odnosu gdje se različite nevladine organizacije međusobno umrežavaju i tvore parastrukturu uz ove službene institucije i promoviraju svoje agende koje su takve kakve jesu, dakle imaju svoj sustav vrijednosti. A sad, da bi baš išlo prema tome da, kako bi rekla, naš Možemo ide prema rehabilitaciji Jugoslavije, pa ne mislim da oni, ne mislim čak ni da imaju kapacitete za tako nešto. Da, ali imaju kapacitete da povise cijenu plina tri puta. Ne? Dakle, obrazloženje je razlog što je cijena plina na tržištu porasla, ne znam, 3-4 puta. Ne? E sad, međutim, u toj finalnoj cijeni, maloprodajnoj cijeni, cijena nabavne cijene plina je možda neki 20%. Ne? Onda nema nikakve logike da se, ako je tri puta skuplju nabavno cijeni, da se onda i u maloprodaj proda po tri puta višoj cijeni. Ali za posljedicu to ima jednu strašnu destrukciju koja će se dogoditi zagrebačkom gospodarstvu,
Jer kako će sad, recimo, tu Kraš tvornica, koja je možda imala režije, grijanje, recimo, 300 tisuća ili 500 tisuća na mjesečnoj razini, ono su velike dvorane, hale, kako se to zove, i sad ako će morati umjesto toga plaćati milijun, dva, neće moći zatvoriti svoje konstrukcije, morat će neke radnike otpustiti, ne? Evo sad smo, bolnica tu Dubrava imala je 800 tisuća prošle godine za taj 12 mjesec, sad je dobila 3,5 milijuna kuna račun za plin. Dakle, a što je sa obrtnicima, sa kafićima, sa postolarima? Ista situacija se događa, a ono što će se dogoditi građanima, tek nas čeka za 3 mjeseca. Ne? Dakle, koja je tu logika da se na ovakav način zapravo kolje gospodarstvo grada Zagreba sa posljedicama koje će biti daleko sežne, povećanja broja nezaposlenih, razni socijalni problemi koji iz toga slijede, pa nisu sve te Rade Boričke, svi ti Tomaševići, sve te Benčićke, neinteligentni ljudi, da ne bi vrlo lako mogli iskalkulirati što će se dogoditi ako se cijena plina toliko poveća i koliko će, kako će to onda utjecati na sve ostale gospodarske slijedove. Dakle, to je ono što sam vas pitao. Je li to baš plan destrukcije koji ono izlazi na površinu? Ne, ovako, oni za to nisu inicijalno krivi, inicijalno je odgovornost na HDZ-u, ali jesu trenutno su odgovorni i jako se dobro prave blesavi. Što je smiješno i što razotkriva njihovu neiskrenu politiku. Vi imate situaciju u kojoj se, ne znam, neki dan javlja pučka kuhinja i kaže mi smo dobili enorman račun za plin, mi se to ne možemo priuštiti, nećemo više moći hraniti gladne. I na to reagira gradonačelnik Tomašević koji kaže ajme, meni strašno je, kao neki veliki dobrotvor platit ću račun pučkoj kuhinji. Dakle, gradonačelnik Tomašević, sastavimo činjenice na stol, zna od prije ljeta što se dogodilo sa plinarom, da nije nabavljen plin kada je trebao biti nabavljen po prikladnoj cijeni, zbog toga je došlo i do smjene u vrhu plinare. Znao je sigurno ili je morao znati unatrag nekoliko mjeseci, a najmanje u prosincu, kakvi će računi stići svim pa i socijalno najranjivijim ustanovama. I da je htio i da je smatrao da tu nešto ne valja, mogao je u prosincu, prije nego što su obračuni poslani, dogovoriti se sa šefom gradske plinare na koji način će taj problem riješiti. I ti računi nikada ne bi stigli. On se napravio grbav, očito je smatrao, ako prođe, prođe, ili da ga trebaju platiti, ili što više njih potone, njega se ne tiče. A onda, kada je nastao medijski pritisak, se odjednom pravi nevin, dolazi kao deus ex machina i on rješava tu situaciju. Pa koga mi pravimo glupim? Znači, to je jedna vrlo prljava i nepravedna igra. Jer što se dogodilo? Ok, oni su sad kao da bi ispali heroji, uskočili pučkoj kuhinji. I neka su. Ti ljudi moraju preživjeti i moći hraniti gladne. Ali što je sa svim drugim socijalno osjetljivim institucijama koje su možda već platile račune za plin? Ne znam, Klarise su se javile i tako dalje. Puno, institucija koje bi trebale biti na neki način pomognute od grada. I nije stvoren nikakav princip po kojem će se njima pomoći u ovoj situaciji, nego evo, ovo je bio medijski naslov, ovo nama PR-ovski zvuči dobro, mi ćemo ovo platiti. Dakle, oni su znali da će se to dogoditi. Mogli su to spriječiti ranije ako su htjeli intervenirati i trebali su to sigurno učiniti na sustavnoj razini. A ono što se dogodilo u praksi je da su se napravili grbavi i sad možda tu neke rupe krpaju da bi skupili bodove. Problem je jako ozbiljan i nama prijeti teško vrijeme, a ono što još gore je da neki povijesni hodogram, epidemija, pa inflacija, glad, iduće što se može očekivati sukob i rat. Znači, nije ovo nimalo bezazleno. I trebaju nam ozbiljne mjere da se ovaj pritisak smanji. Jer gluposti koje trenutno slušamo o tome da od 1. travnja poskupljuje plin za građane, pa ovo sada ih se ne tiče, kao da poduzetnici nisu građani, kao da smo mi odvojeni od poduzetnika i to što se njima događa se ne događa nama, a svi smo zajedno u istom košu. I do činjenice da mi već sada plaćamo puno usluga skuplje nego što smo ranije, jer naravno oni ne mogu preživjeti. Znači, već se sad dogodio taj preljev i na ove krajnje konzumente, samo se svi prave blesavi. Jer niko još uvijek nije ništa poduzeo da se to spriječi.
Ali meni se tu čini sporno taj način dizanja cijene. Ne? Evo recimo primjer te bolnice Dubrava. Znači prošle godine 12. mjesec je bilo 800 tisuća po medijskim izvještajima. Znači u tih 800 tisuća nabavna cijena tog plina koju je bolnica Dubrava potrošila je bilo recimo negdje recimo 200 tisuća. I sad ako je cijena plina u nabavi otišla puta 3, znači tih 200 tisuća za tu količinu plina sada bi koštalo 600 tisuća. Pa zašto onda 3 milijuna 800 mora biti finalna cijena? Zašto se cijena ne uveća za tu razliku koliko je uvećala se cijena nabave plina i na taj način se spasi, odnosno amortizira, da se ne ide u jednu katastrofu koja će se dogoditi cijelom gospodarstvu grada Zagreba. Evo, o tome se radi. Zašto su na takav način sa ekonomske pozicije potpuno nelogično utrostručili cijene plina? Evo, to je ono što nije korektno, što upućuje na destrukciju. Ne? Ja se u to ne razumijem dovoljno dobro. Ono što sam uspjela iščitati kroz praćenje ove situacije, da postoji puno međukoraka i puno pod navodnicima gladnih usta koje za sebe ometaju cijenu plina dok ona ne dođe do finalnog konzumenta. I pretpostavljam da je tu svako odigrao svoju ulogu. Znači i PDV će se trebati smanjivati, i što je sa HEP-om i njegovom ulogom i da li ova cijena mogla biti manja. Ja vam na to pitanje ne mogu dati kompetentan odgovor i ne želim se praviti pametna, ali ono što je sigurno da ovo nije cijena koju ljudi mogu preživjeti. I odgovorna vlast u takvom trenutku, sve drugo, mi se sad borimo za golu egzistenciju, ali doista se borimo za golu egzistenciju, sve drugo stavlja po strani i sve resurse koje ima. Znači mi sad ne razmišljamo o uvođenju građanskog odgoja, to je par milijuna kuna ili šiza i ostalih predmeta. Ja sam to uzela jer su tek neki dan izašli s tim primjerom. Sve što nije nužan trošak, od toga se trenutno uzimaju sredstva i investiraju se u to da se amortizira ovaj udarac. Jer mi se trenutno borimo za golo preživljavanje. Nema prostora za šminkeraj. I to je ono što bi oni trenutno trebali učiniti. Ali ne vidim da se išta miče. Rekli ste ranije da postoji opasnost i da dođe do sukoba. Kakvih sukoba? Tko bi se s kime sukobio? Ne želim uopće o tome razmišljati, ali neimaština uvijek na kraju izaziva sukobe. Tko bi u Hrvatskoj, ne želim biti zlogruki prorok, stvarno ne želim. Jednostavno ljudi izađu na ulice, a onda što će se dogoditi na kraju, bolje da ne idemo u tom smjeru, ali nije nemoguće, nije neočekivano da dođe do novih sukoba. U krajnjoj liniji i naše okruženje, kad gledamo i BiH i granicu i sa Srbijom, svima ostalom je dosta ranjivo. Tako da je sve moguće. Jer ne mora izbiti sukob u Hrvatskoj. Sukob se može preliti na Hrvatsku. Znači imamo sad, naravno, situaciju s Rusijom i s Ukrajinom. Imamo BiH koja je uvijek kritično. Tako da ćemo tek vidjeti. Mi možemo biti samo obuhvaćeni tim povijesnim silama. Ako i ne postoji mogućnost u Hrvatskoj da se međusobno zarati, a ja se nadam da ne postoji. Ali gdje god, ljudi su mentalno iscrpljeni i zdravstveno iscrpljeni ovom pandemijom. Sada inflacija koja dolazi na takvu situaciju i glad koja naravno biva posljedicom inflacije su sigurno neki društveni preduvjeti koji nisu prvi put se pojavili u povijesti za nešto što može eskalirati vrlo loše. A što mislite o nekim, recimo, teorijama zavjere koje kažu, dakle, evo, sami ste rekli da je situacija na globalnoj razini, to sad Ukrajina, NATO, Rusija može eksplodirati, ne? Pa tu ovdje u ovom našem susjedstvu, u Bosni i Hercegovini, sad su propali pregovori tamo u Neumu oko tog izbornog modela, onda Kosovo, Srbija, Crna Gora, dakle, stalno su tu latentne neke napetosti. I onda sad dođe nekakav možemo koji ono opali cijenu tri puta veću, što onda može dovesti do socijalne neke katastrofe, kada je socijalna katastrofa, onda slijede neki drugi problemi, pa se ljudi su nervozni, napeti, pa vrlo lako onda izađu van ako neće imati što za jesti, ako ostanu bez posla i tako dalje, ne?
A možemo je tamo financiran od nekih njemačkih zelenih, pa je tu neki Soroš bio i tako dalje. Što mislite, je li, opet sad dolazimo, postoji li zaista, je li moguće da zaista postoji neki plan svjesne destrukcije? Pa nisu, tako kažem, opet, ni ta Rada, ni Sanda, niti Tomislav, nisu oni blesavi da ne znaju što će se dogoditi ako voliko podignu cijenu plina. Znate, ono da su samo dvije stvari beskrajne. Svemir i ljudska glupost, a za svemir jedan vrlo pametan čovjek i nije bio siguran. Dakle, ne bih ja precjenjivala nečiju podkapacitiranost. O čemu se radi? Znači, s onima s kojima se ne slažem, a s možemo se ne slažem politički, i mislim da su prevara, da će to na kraju isplivati i da su u krajnjoj liniji da će njihovo političko promišljanje i način upravljanja gradom biti štetni za građane grada Zagreba. Ja ću to nedvosmisleno kritički reći i argumentirati. Međutim, neću nadoštukavati zato što se s njima ne slažem nešto što mislim da ne stoji. Ja njih prvenstveno vidim kao površne i podkapacitirane pojedince koji nemaju sustav vrijednosti koji zagovaraju, a to bi bio nekakav socijalno osjetljiv i pozitivan humanistički sustav vrijednosti, koji su izrazito ideološki isključivi, a u ovom ekonomskom smislu i s obzirom na neke upravljačke kapacitete podkapacitirani. I to je već dovoljno i to je ono što će nas u Zagrebu koštati. Da li su oni dio nekog većeg plana? Gledajte, uvijek može postojati mogućnost da se netko na široj razini, tko ima resurse i kapacitete, malo slaže pijunčiće po nekoj svjetskoj karti. Ali ja kao racionalna osoba o nečemu o čemu nemam konkretne spoznaje niti dokaze, na takav način, osim sama sa sobom u svojoj glavi, ne razmišljam u smislu toga da to uzimam kao realnu mogućnost. Oni jesu, naravno, ono što sam i rekla ranije, dio, dakle, oni se zovu Možemo, oni su prekopirali jedan koncept, Podemos, Možemo, pa i cijela ova europska ljevica zelene politike. Ali to je meni više loše kopiranje i pokušaj općenito za obilaženje institucija kroz suradnju različitih nevladinih organizacija koje nemaju demokratski legitimitet za razliku od službenih institucija ili država koje imaju svoje izabrane vlasti, gdje se stvara neka parastruktura kojom se pokušava upravljati. Oni su meni više dio svih tih nekih procesa nego što su oni meni zaista neki ozbiljni agenti koji mogu, ne znam, biti dio nekog destruktivnog plana pokušaja uništenja Hrvatske. A što se tiče cijene plina, moram biti realna, rekla sam, prave se blesavi, ne preuzimaju odgovornost i jeftino taktiziraju umjesto da pomognu sustavno građanima. Međutim, ovo što se dogodilo sa plinom, dogodilo se cijeloj Europi. Znači, mi smo svi u problemu, nisu oni to uspjeli uzrokovati. Da, evo, sad da. Ukinuli te status majke odgajateljice, destrukcija. Digli cijene plina, destrukcija, ne? Išli tamo farbati one murale, Slobodana Praljka, Vukovar, sada će vratiti naziv Trga maršala Tita, ne? Dakle, sve to stvara neke nove podjele u društvu, nove napetosti. Zato su oni maligni. Ali je li sve to baš posljedica kaosa njihovog nesnalaženja? Jer kad vidimo potez za potezom, sve ide u istom pravcu, a to je stvori cirku, stvori nered, ne? Stvori štetu. Oni to ne vide kao štetu. Ja sam rekla, ja nikad ne podcijenila ljudsku glupost, kao prvo. I ograničenost, podkapacitiranost, kako god hoćete, u upravljanju i uopće u procjeni toga što je za društvo važno. Drugo, oni imaju jedan dio dugova koje očito moraju vratiti, to su ove sad cijela ta ideološka priča. Oni najradije, oni bi, ne znam što bi dali, skinuli bi zvijezde s neba da ih se ne pita za Tita. Oni mrze ta pitanja, oni su ih počeli izbjegavati jer kriju
što je paradoks, ideologiju koju su nedvosmisleno ranije zastupali i javno tamo marširali, ko zmija noge, zato što je miris vlasti toliko sladak, a procijenili su da puno šire zahvaćaju ako se presvuku i prešute, čak i slađi od Italije, oni moraju vratiti dugove. Pa su se sad to nešto valjda pogodili sa SDP-om, neka SDP krene s Titom, a mi ćemo kao samo morati to prihvatiti ili reći građanima nek se oni odluče, znači da ne ispadne da je to njima najbitnije. Ali doista misliti da oni imaju, njima ovako bi ja rekla, uvijek je moguće da oni imaju ozbiljnu agendu ili da su dio neke šire agende, ali s obzirom na sve što su do sad pokazali i njihove kapacitete upravljanja, njima ne treba agenda da bi uništili ovaj grad. Znači, ovo već sad vidim da ne ide u dobrom smjeru i ne treba, kažem, čak i možda i manje važno, ali dio šireg plana, jednostavno, ovo već sve što je očito i što mi se kao racionalnoj osobi nameće kao argumentirano i sigurno je dovoljno da... Ali ima još 3 godine da. Pred sobom, izražavaju ambicije da idu da zauzmu istu poziciju na državnoj razini, da idu u borbu za vlast. Vidjet ćemo, ako nastave ovakav slijed u 3 godine, se može jako puno štete napraviti. Ne? Ako može, će nastaviti ovako svaka 2 mjeseca raditi cirkus. Sjetimo se samo ono holding pa imenovanje onih ljudi u upravni odbor, pa onda se na kraju ljudi iz nadzornog odbora se tu nešto švercaju pa donose odluke koje bi trebali raditi ljudi iz upravnog odbora. Dakle, tu je cijeli niz ono stvari koje upućuju na jasne, neprihvatljive koruptivne odnose, ne? Koji su onako malo, nakon onog pisma Ante Samodola, malo pali u drugi plan. Ali i kadroviranje po institucijama i tako dalje. Nije nikakav Badić model napušten, on je potenciran, samo što ga mediji ne forsiraju na jednaki način, pa ispada da i dalje preživljava ta neka slika njih kao svetih i nevinih. Ne, oni su vrlo svjesni što je važno. Važno je, kadrovska politika je majka svih politika, jel te? Učili su od najboljih i premrežavaju institucije svojim ljudima i puno im je manje važna sposobnost, ali PR-ovski odrađuju ovaj površinski dio gdje ispada da one ko foltu neke natječaje, nešto. Da, imaju, za sad su lokalna zagrebačka priča. I biraju svoje ljude. Slušajte, oni imaju veliku medijsku potporu. I izgledno je da će se na njih pikirati ako se nešto posebno ne promijeni, a uvijek su mogući neočekivani događaj u politici i u društvu, u sadašnjem, s obzirom na sadašnje stanje stvari, da će se njih pikirati kao favorite za iduće parlamentarne izbore u suradnji sa SDP-om. Da, jeste li vi, ako je suditi po jednoj bujici od prošlog tjedna, jeste li vi, odnosno opcija Most, jedan od potencijalnih koalicijskih partnera sa Možem? Bujica. Bio je Denis Šešelj, pa je ono... Da, pa vidjela sam. Vidjeli da pričaju tamo cijeli niz zanimljivih navoda. Zanimljivo je to koliko mi volimo razgovarati o ljevici i koliko težište volimo staviti na ljevicu i upirati prstom na hrvatsku ljevicu kao onu koja nam je kriva za stanje u društvu ili koja će nas odvesti u propast, a istodobno previđamo sve ono što se događa na takozvanoj desnici, koja je izrazito destruktivna, koja zloupotrebljava domoljublje, domovinski rat i sve ostale vrijednosti na kojima ova država počiva, u svoje političke interese, u svoje privatne interese i u svakom slučaju s nekim destruktivnim tendencijama. Tako da, ja bih rekla da ljevica u Hrvatskoj, ako će uspjeti, će uspjeti samo zahvaljujući destruktivnim elementima na desnici s kojima se nikad nije otvoreno raskrstilo, zato što ih se svi previše boje, da im ne bi netko rekao da su antidomoljubi ili nešto tome slično, pa onda svi puno rađe upiru prstom u sigurne neprijatelje, čime će ovoga zadobiti glasačko tijelo, a koji se vide u reinkarnacijama druga Tita i tome slično. Tako da ja vidim jako puno, možda bi o tome jedno bilo konstruktivnije razgovarati, destruktivnih, lažno domoljubnih
elemenata i to je ono što mi se dubinski gadi na onome što pokušava biti neka državotvorna opcija. Znači, sad ste pitali za ovu suradnju sve skupa. Meni je puno manji problem ovakva, iz moje perspektive, podkapacitirana ljevica, a ono što, i o njoj sam nedvosmisleno kritična, a ono što mi kao čovjeku dubinski izaziva gađenje, kada vidim perfidne pokušaje tih velikih domoljuba kojima suza kane na spomen Vukovara, koji se nađu u prvim redovima svih ključnih misa, a zapravo što emotivno iscrpljuju ovu zemlju, a što je pragmatično iskorištavaju, a što i sudjeluju u njezinom uništenju i pljačkanju. Dakle, ti su mi daleko gori i radije bi da se s njima raskrsti. A što se ovog drugog dijela tiče, da, o njemu evo cijelo vrijeme razgovaramo, ali malo se ovaj dio zaboravlja. Dobro, ima ona narodna gdje ima dima, ima i vatre. Dakle, od svih onih navoda da postoji neki plan iza kojeg stoji Zoran Milanović, ne. Prema kojem bi ne. Možemo MOST, SDP... Prvo, ne postoji plan iza kojeg stoji Zoran Milanović. Ili ne postoji plan iza kojeg stoji Zoran Milanović u kojeg sam ja uključena. To ne postoji. Dakle, uopće ideja da je Zoran Milanović vođa nekakve oporbe je medijska izmišljotina, jer Zoran Milanović kao prvo nije oporba, nego vlast, koja ima poluge moći i medijsku pažnju, za razliku od oporbe. I on moj nikakav vođa nije, niti sam ja ušla u ikakav njegov plan. Ja se o nekim njegovim politikama izražavam pozitivno, o nekim drugim negativno. Što se tiče mogućnosti suradnje s nekim ko pripada drugom ideološkom spektru, pa čak i ta, evo, omraženi Možemo, ja i u Hrvatskom saboru nemam problem da surađujem politikama koje nadilaze moje osobne interese, a smatram da su korisne društvu, s bilo kime. Jer ja ne mislim da je sve pitanje mog ega, moje slike svijeta koja je jedina ispravna i demonstracije nekakve moje principijelnosti. Moja principijelnost je jednostavna. Moram staviti sebe po strani i pokušati naći minimum konsenzusa oko nekih tema koje će pomoći. Je li to izbor glavnog ravnatelja HRT-a, je li to neka antikorupcijska afera, je li to smjena ministra Horvata koja će pomoći ovom društvu. I onda dolazimo do ovog pitanja, što je najveći problem Hrvatske? A to sam djelomično zagrebala sad kad sam govorila i ovo o nazovi domoljubnoj desnici. Najveći problem Hrvatske jest, pa ta korupcija je toliko iscrpljena riječ da je ne volim upotrebljavati, jer više to nikome ne zvoni i svi kad kaže ok, korupcija, dobro, to smo čuli, imaš nešto novo za reći. Korupcija, ali i kako bih rekla, stvara se ta nekakva kod tog, ne znam kako bi ga karakterizirala, desnijeg biračkog tijela, psihoza da je, ne znam, HDZ jedina državotvorna stranka. I onda se može i plašiti ovom komunističkom ljevicom i svime ostalime, što ljudi uvijek na kraju vraća u okrilje HDZ-a. A da bi mi mogli krenuti naprijed, ja doista mislim da se mi moramo riješiti korupcije koja se ukorijenila u državi kroz HDZ. Da li na tom putu možemo sami? Ja bih jako rado da mogu uvjeriti ljude sa svojim radom, a spremna sam raditi i od početka mandata ono što najviše radim je da radim. Jer mislim da to ono što trebamo ljudima pokazati, da smo spremni raditi. Ja bih tako najsretnija bila da mogu sama sastavljati neku vladu. Međutim, to možda neće biti mogućnost. Jesam li spremna surađivati s nekim drugim opcijama u gdje bismo stavili neke stvari po strani, ne popustili, nego stali po strani dok ne riješimo ovaj problem? Ta ponuda nije na stolu. O njoj nikad niko nije ozbiljno razgovarao niti politički pregovarao. Ali ako je netko to otvorio kao temu, ja vam ovdje otvoreno mogu reći da je politika umijeće realnoga i da, ja sam spremna razgovarati s kime treba, ako se možemo oko nekih stvari usuglasiti da se riješi onaj temeljni problem Hrvatske koji vidim u ovome što sam rekla, znači korupciji, državi, HDZ-u, izjednačavanju svega toga. A sve ostalo bi mi bilo na neki način
licemjerno. Da sad tu, nema potrebu nekom dokazati da sam ja domoljub zato što, ne znam, ću pobjeći kad vidim možemo. Ja sam rekla što mislim o njima i bit ću još kritičnija. Ali moramo, ako želimo u politici nešto napraviti, moramo imati listu prioriteta. Ne znam kako drugačije. Dobro, ako, znači to nije istina. Ništa trenutno ne postoji kao plan, niti postoji Zoran Milanović koji kao nekakav majstor lutaka upravlja. Ne postoji plan Možemo SDP, ali sve je moguće, jel? Ne postoji plan, a ako dođe do nekog trenutka izbora, ovisi koje teme su na stolu, treba otvoreno razgovarati. I to je to. E sad, koji bi onda, zbog čega se onda plasiraju takve informacije u javnost? Što mislite, koji su motivi? Jesu li ljudi tamo bili zbilja loše informirani, pa su eto ono, istrčali s nečim što je njih možda netko proigrao, ili postoji neki drugi, neka skrivena namjera recimo, ili neki drugi razlog? Što mislite? Konkretno Velimir Bojanec, s kojim ste započeli, igre na niske strasti i pokušava u ljudima na taj način podjariti lažni dojam da mi nismo, što bi to bilo, domoljubna Hrvatska, ne znam kakva autentična opcija, jer smo spremni surađivati s tim prljavim komunistima. Ja sam sad namjerno i svjesno pojednostavila. Znači, on to radi. On pokušava jednostavno politički eliminirati trenutno Most zato što je rastao u zadnjim anketama, a to njemu ne odgovara jer uvijek igra za nečije interese i ponaša se općenito destruktivno, ali to je njegova dugoročna politika. Meni je samo žao ljudi koji su toliko razočarani općenito u medijski prostor, koji je doista cenzoriran na mnogim razinama, da na kraju njegova emisija ispada kao nekakav antisistemski igrač i mogućnost govora o stvarima o kojima se inače ne čuje, što on itekako debelo iskorištava. A što se tiče, s njim ste počeli pa sam i otvoreno odgovorila. A što se tiče ovih ostalih aktera, dakle, prvo, moj suprug Nino Raspudić je o tome i govorio javno, isto bi bilo neko pitanje pa je otvorio tu mogućnost. I općenito se naravno jednostavno matematički pojavilo pitanje tko bi s kime mogao, s obzirom na trenutne postotke i na činjenicu da se jedino kroz takav, matematički gledano, kroz takav oblik suradnje, ako bi sada, sutra bili izbori prema onome što ankete predviđaju, bi se mogao srušiti HDZ ukoliko je to uopće cilj. Ja prolio, vi popilo ćete još voditi. No, okej sam. Ja, budeš nam. Rekli ste ranije da moguće da bi se mogla raditi konstrukcija da iza takve neke inicijativa čak i HDZ stoji, kojemu bi onda bilo u interesu takva nekakva onemogućiti bilo kakve koalicijske kombinacije koje bi njega mogle, HDZ koje bi mogle ugroziti. Šta mislite, možete li u tom pravcu nešto više reći, da li stoji li iza takvih priča nekakvi HDZ-ovski majstori spiniranja i podmetanja i tako dalje? HDZ nije samo korumpiran, što je svima poznato i što se otrcalo, nego i nesposoban. Znači, to smo vidjeli sada kroz ovu obnovu Zagreba i Banovine koja se nije nikad dogodila. I nadam se da će to ljudima doprijeti do glave. Može sigurno bolje nego što HDZ radi. A oni, sad ti spin majstori, oni imaju mnoge poluge moći u svojim rukama. Ja se nekako ipak nadam, možda sam i naivno utrčala u politiku, ali se nadam da ima dovoljno prostora da se ljude razuvjeri. Ali kažemo, to je jedna, mislim i vi to znate, svi to znaju samo, to je jedna igra niskih strasti gdje se uvijek ljude pokušava grupirati i homogenizirati oko zajedničkog neprijatelja. I ljudi će otrčati, osim onih koji su interesno vezani, koji su tu i tako jer jesu, ljudi će zbog svojih radnih mjesta i ostalo, ljudi će otrčati, ne znam, HDZ-u kad im kažete ovi će vratiti maršala Tita i tome slično.
Ili kad kažete MOST nije autentična domoljubna opcija ili kogod drugi. Znači, uvijek se u ljudima koji imaju traume, a velik broj građana Republike Hrvatske ima opravdane traume iz komunističkog režima, pokušava baš pikirati tamo gdje ih boli da bi se njima manipuliralo i da bi ih se navelo da glasuju za opcije koje im nisu nikada ništa ponudile. Jedan od razloga, često osobito naši gledatelji inzistiraju na tome da se hrvatska desnica ujedini, jer jednostavno matematika pokazuje da bi, recimo, da na zadnjim izborima da su MOST, Domovinski pokret i Suverenisti išli zajednički, ukupan broj zastupničkih mandata bio veći nego sadašnji zbroj koji imaju, jel, koliko sad vi 8, oni su imali, ne znam, 16, pa je to, ja sam dobro rekao, 24, a onako bi da ste išli svi zajedno bilo 33, 34 su bile neke procjene izračunate Dontove metode. Ne? E sad, što je bio razlog zašto se nije taj ovaj dogovor postigao? Ili, evo, upravo to, koji je razlog zašto se to nije? Neki su pokazivali prstom na MOST, koji su tu, bilo je dosta ljudi iz Domovinskog pokreta, ili su, da je tu MOST ipak ili postavljao nemoguće uvjete, koliko po pojedinim zastupničkim jedinicama, po izbornim jedinicama su tražili prvih 4 mjesta i tako dalje. Što, evo, vi objasnite, što je bio razlog zašto se nije išlo u tu zajedničku listu desnih opcija? Prvo, ja sam politički centar, a ne desnica, premda me često svrstavaju desnicu jer sam izrazito kritična prema ljevici. Da, reći ću, ljevici koja se, a sad ću objasniti taj dio, ljevici koja se nikad u Hrvatskoj nije ni dogodila, pa sam zato i prema njoj kritična. Tako da sam možda u mnogim stvarima liberalnija od mojih kolega iz MOST-a. Međutim, kada sam ja birala s kim ću ići, meni je jedan kriterij bio važniji. Meni je bio kriterij procjene kakav je neko čovjek. To nije nimalo nevažno, jer ako sam osoba koja politički promišlja kao centar i koja pokušava biti tolerantna, onda ja mogu dijeliti sa ljudima koji ne misle identično kao ja o svim stvarima politički prostor ukoliko se slažemo oko temeljnih stvari, to je prvo, a to je ovo targetiranje problema i nuđenje rješenja, i ukoliko oni valjaju kao ljudi. Meni je to bilo presudno. I MOST-ovci s kojima ne razmišljam identično o svim stvarima, ali se u temelju slažemo i oko toga što su ključni problemi i kako ih riješiti. O nekim stvarima različno, recimo, ja smatram da, na primjer, općenito nisam sklona miješanju vjere i politike ili uopće takvom tipu govora, premda sam vjernica privatno, ali recimo ja te stvari strogo odvajam, mislim da je to najzdravije za politički prostor i tako dalje. I imam ponešto i drugačiji stav možda o pobačaju u smislu što bi bilo rješenja, premda idejno smatram da je pobačaj ogroman problem i nešto o čemu možemo razgovarati, ali da sad ne skrećem u tu temu. Uglavnom, moja procjena je bila, a možda je to razlog zbog kojeg smo mi jedini preživjeli kao klub, da se nismo, pazite, svi su se, čak i Možemo, i SDP, Domovinski pokret, Suverenisti, svi su se rasuli. Svi su, niko nije u identičnom sastavu kojem je krenuo, mi nismo. Jer koliko god ja njima išla na živce, koliko god oni meni povremeno išli na živce, znači koliko god bilo tih, što je zdravo, konflikata mišljenja, ja opet te dečke pogledam i pomislim, to su okej dečki. Ja s njima nešto mogu. I sad dolazimo do ovog pitanja ujedinjenja i hrvatske desnice. Nemam ništa protiv toga da se s bilo kime konstruktivne, koje je konstruktiva na desnoj sceni, razgovara i da se ide u što širi blok, jer je tako snažniji, kao otpor HDZ-u. Da se ruši HDZ. Međutim, nažalost, nisam pronašla ljude, ne kažem da ne postoje pojedinci u svim tim političkim opcijama, ali struktura
koja je bila prisutna u svim tim strankama na desnici, nije bila takva da sam u njoj vidjela kvalitetu koja omogućava da se nastupi zajedno. I tu prvenstveno mislim na ovu ljudsku kvalitetu. Možda to nekom zvuči glupo, ali meni je to važno. Pa vidite što se, evo, pogledajte koliko su oni afera svi međusobno prošli. Pa kako bi ja s takvim ljudima? Ja se nadam, mislim, možda me i MOST razočaram, možda ja njih razočaram. Ne znam što će se dogoditi u budućnosti. Ali kada ljudi govore o tom utopističkom snu ujedinjenja hrvatske desnice, super. Najbitnije je da se ujedinje kvalitetni ljudi. A lako ćemo mi onda za naše razlike političke i neke nijanse. Međutim, ovo sve što se vrtilo i taj uopće ta patetika te desnice, pokušaj igranja isključivo na emocije i mnogo prljavih igara u pozadini koje su isplivale van, je nešto što je meni priječilo mogućnost ujedinjavanja. Ja se nadam da će se u budućnosti pojaviti ozbiljni ljudi na konzervativnoj sceni i da će doći do promjene i u tim strankama gdje će se moći ostvariti neka šira suradnja. Jer za sve nas je bolje da se okrupnjujemo. I sad, izbori bi trebali biti za 2,5 godine. I sad, ako ostane otprilike slični odnos snaga kao što je danas, evo, vam je nešto malo skočio rejting, čini mi se, znači vi biste možda mogli onda, ako sad ima to 8, možda otići na 12, 14 zastupnika. HDZ isto se malo popravi, SDP nešto malo pao. Domovinski za sada je anket negdje su tu oko 5-6%, suverenisti slabo kotiraju i sad kada bi to pogledali, zapravo ako ostane ovako kako je sada taj odnos snaga, zapravo bi HDZ mogao dobiti izbore i ponovo sastaviti koaliciju na isti način kao i sada, ukoliko se ne postignu dakle tako neki dogovore. Ne? E sad, postoji li ta onda svjesnost da s jedne strane ako želimo biti vječita otporba, onda ajmo ostati tako kako je, a s druge strane ako želimo nešto napraviti, promijeniti, onda ipak moramo i sa tim, ne znam, sad da li će se ići prema nekim strankama iz centra, ljevice ili iz desnice, bilo kime, ali svakako onda od ovoga postojećega što se nudi na hrvatskoj političkoj pozornici se mora nešto uzeti, pa bez obzira koliko on je odudara od nekih standarda, ideal tipova koje bi ljudi u svom političkom formatu. E sad, da li postoji li ta onda svjesnost? Eto, moramo progutati nešto i idemo. Upravo zato sam govorila o raznolikim mogućnostima koalicija, jer je politika realna. Ako ste ušli u politiku, onda više ne sjedite na pijedestalu gdje razmišljate o svijetu u kojem ste vi najpametniji, nego pokušavate nešto konkretno promijeniti u vašoj stvarnosti. Zato jeste u politici. Vi morate se baviti rješenjima za vaše građane, a ne nekakvim, ja sam se bavila pod navodnicima javnim intelektualstvom, gdje sam samo stajala, kritizirala i pravila se pametna prije politike. Ali u politiku sam ušla da bi djelovala i meni uopće ne odgovara oporbena pozicija, zato što sam vrlo pragmatična i volim rješenja, volim rezultate. A vi u oporbi vrlo brzo, ako radite, osjetite frustraciju toga da ne možete neka rješenja koja mislite da su dobra pretočiti u djelo jer nemate moć. I onda ispada da ništa ne radite ili ništa ne predlažete, a vi radite, ali vaša moć nije dovoljna da bi nemate poluge da to pretvorite u djelo. Znači, meni uopće ne zanima uloga vječne oporbe. Ako se politički pokaže da nisam osoba kojoj građani vjeruju da nešto može konkretno učiniti u dovoljnoj mjeri, onda trebam biti realna i vratiti se svojoj primarnoj struci. A ne inzistirati i silovati političku karijeru gdje nisam prepoznata kao faktor koji može pomoći društvu. E, a sad što se tiče ovakvih koalicija koje ste pitali, koji je temeljni cilj srušiti HDZ, hajmo reći. Iako možda ga i stalno precjenjujemo, kao da je to, zar je taj mastodont toliko velik da se sve mora ujediniti protiv njega? Ne znam. Kako je uopće došlo do toga da su nam ti briselski kadrovi s tim banalnim novogovorom postali format političara kojem se trebamo diviti? To je meni velika enigma. Ali dobro, ok, pitanje je da li pod svaku cijenu? I moj odgovor je vrlo konkretan, ne pod svaku cijenu. Postoji ono što je preduvjet suradnje. Znači, ja mogu s mnogima, mogu staviti svašta po strani,
Mogu s ljudima s kojima se potpuno ideološki razlikujem i s kojima se ne slažem ako nećemo te teme, nego ako ćemo korupciju i neke druge teme gdje možemo postići konsenzus. Ali zašto ne bih s ovakvim HDZ-om? Zato što ne mogu s lopovima i zašto nisam išla s ovakvom desnicom? Mislim, ja nisam ni sudjelovala u tim pregovorima kada je ta desnica pregovarala. Mislite moraju biti na pregovore sa HDZ-om ili na pregovore s Domovinskim pokretom? Ne, s Domovinskim pokretom, s tom desnicom. Koja, ja nisam tada uopće bila u... To su neki spinovi izlazili da je moj suprug tražio nešto za mene. Ne, ja nisam bila u nikakvoj političkoj kalkulaciji tada. Da, bilo tada. Je takvi spin... Da, priča ne, to, izlazila, ne, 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 to dobro. Meni nije uopće bila opcija. Morali bi se pojaviti ljudi kojima ljudski vjerujem. Ovo sve što se do sad odigravalo, mislim, u krajnjoj liniji, ne moram ja objašnjavati, pa vidite što se dogodilo sa svim tim opcijama. Dobro, ali što su, evo sad kažete, da kad su trajali pregovori, da su bili neki uvjeti koji su vam bili neprihvatljivi. Koji su to bili uvjeti ili su to bili osobe koje su bile neprihvatljive? Kada su bili pregovori, konkretno, moj suprug je upravo zbog toga što nije poznavao sve ljude za koje je trebao garantirati, tražio da on sam može sastaviti listu koju nosi. Što je potpuno logično, jer vi ne znate s kime imate posla i nisu tu uspjeli postići konsenzus. On je sve izmišljotino o tome da on htio ne znam koliko mjesta za sebe ili čak i neko i mene stavljao kombinacije, to su sve gluposti. Ne, on jednostavno htio imati ljude za koje može garantirati. Baš zbog ovog faktora. Jer evo vidite što se kasnije dogodilo s Domovinskim pokretom, koliko se puta raspao i što je sve isplivalo na površinu. Nama fali kvalitetnih ljudi u politici koji postoje u Hrvatskoj i još se nisu ohrabrili izaći na scenu. Većina ovoga što trenutno imamo u ponudi je ili služanski HDZ-ovi, SDP-ovi kadrovi koji se pripušta na važna mjesta kao što su saborska zato što su poslušnici, a ne zbog njihovih talenata i intelektualnog kapaciteta. I s druge strane, te nove opcije koje prečesto idu interesno. Bilo je i u Domovinskom pokretu i sigurno ima pojedinaca za koje imam dojam, ali ne poznajem ih dovoljno dobro, da su čestiti ljudi. Međutim, te strukture iz onoga što se do sada vidjelo se nisu pokazale dovoljno vjerodostojnima i kvalitetnima. Znači, nije pitanje toga da se netko ne želi ujediniti, nego je pitanje imamo li se s kime ujediniti. A čak ne mislim da imamo mi ne znam kakve kriterije. Ja kažem, ja ne mislim ni da je most Bogom dan, ali negdje tamo duboko to, koliko za sad znam, evo nadam se da se neću razočarati, to su ok, dečki. E, za ovo sve skupa što se događalo u ovim drugim strankama nisam sigurna da mogu reći isto. Znači, razlog je bio što se, ako je Nino Raspudić trebao prenositi listu, nije se njemu dozvolilo da sastavi tu listu ko će biti, ne? Pa da. E sad, na jednoj strani... Dakle, to je više neki oblik trgovine. Mislim, može to neko procijeniti kao ne znam, prevelik zahtjev, ali zar bi vi kao Nino, koji je doista imao jedan javni kredibilitet i bio ime, sve to stavili na kocku za nekog za koga nikad niste čuli i za koga ne možete garantirati. Pa to je, pa ja se ne bi usudila. Da, je li vrijedan rizik takve jedne kocke, pa možda postići dogovor, pa onda stvoriti jednu koaliciju i onda preuzeti vlast, ili se ne isplati ići u takav jedan rizik, što mislite? Ne pod svaku cijenu. Koja ta cijena, gdje je ta točka? A cijena, evo, moraju to biti ljudi. Nije to, a nije, to možda sad zvuči, teško je to verbalizirati do kraja, to možda zvuči kao komplicirano. A zapravo je dosta jednostavno. Vi sjednate s nekim i vidite možete li toj osobi vjerovati. I onda prođe jedan izborni ciklus. I ako možete vjerovati, idete pokušati surađivati. A onda četiri godine opet čekati do sljedeće runde. Ne? Ne, ja ne bi zauvijek čekala. Ja sam rekla, ja sam operativni tip. Ako to ljudi ne prepoznaju, moram ići dalje. Što mislite, hoće li se za 2,5 godine uspjeti postići neki dobro? Jer koliko je
Ponekad imam dojam da bi to te ono ko u izboru pape strpati sve u Sikstinsku kapelu i ne idete van dok se ne dogovorite. Ono, ne? Zar su svi ti ljudi to? Pa nisu svi, svi ti ljudi su formatirani na ovaj onaj način, ali nisu baš svi tako neki negativci zlikovci pa da se ne bi mogla stvoriti jedna pošteni zajednička fronta. Pa dobro, pa svi nemojte su... Nemojte meni dobro, svi smo mi pa malo nepošteni. Pa eto i da nisu, ali eto ući će u sustav, pa će biti i u toj, kod ti ministara, dvojica, trojica koji će otpast, ali će ipak doći do neke promjene. Pa ne znam, evo, ne pod svaku, znate, već se u povijesti išlo pod svaku cijenu zbog neke više vrijednosti. A opcija B onda ostaje sve i, kako je. Ja ne mislim da su to dobre rješenje. Alternativa je ostaje sve kako je. Je li to dobra alternativa? Ako je narod tako odlučio i izabrao, ovo je demokracija i mi moramo biti svjesni toga da očito mi nismo ti koji su se, ako to tako bude, pojavili na sceni i uspjeli donijeti traženu promjenu. A ići s bilo kime, da se razumijemo, ja ne mislim ni da je Možemo ili SDP, nisam ni s njima sjela za stol da uopće realno razmatrala mogućnost suradnje. Vi ste samo mene pitali i ono što sam odgovarala, bili ja neke stvari mogla na ljevici kao tako staviti po strani ako se možemo dogovoriti oko nekih drugih stvari. Da, bi, mogla bi. Ali bi isto tako morala sjest za stol s tim ljudima i procijeniti mogu li im vjerovati, jesu li dovoljno pošteni i donijeti takvu odluku. Jer ne možete s nekim... to zvuči, kako bi rekla... ne znam, zvuči banalno ili nejasno pošten, ali nije tako nejasno kad bilo koji dogovori, bilo što odlučujemo u životu, sjednemo za stol s ljudima i vidimo možemo li tom čovjeku vjerovati. U tom smislu na desnici nije postojao dovoljan broj ljudi, oni koji su vodili strukture, odlučivali, kojima se moglo vjerovati. Ne znam, to vaš suprug jednom prilikom kad je bio ovdje ili možda, ne znam, Grma, uglavnom neko iz Mosta, je, kad smo baš na ovu temu razgovarali to nekako za ujedinjenje zajednička, mislim, nekako za suradnja, jel? Pa je odgovor bio otprilike kako Most se zapravo želi profilirati kao da nije ono, da nije važno ili presudno sada ići u bilo kakve kompromise ili ujedinjenja kako bi se došlo na vlast, nego da se on želi politički još izgraditi, profilirati još taj jedan, pa čak možda i dva mandata, kako bi to bila jedna čvrsta, jasna, ideološka, politička forma koja bi onda oko sebe okupljala, okrupnjavala i bila spremna preuzeti vlast i odgovornost za državu. Je li to neki koncept koji, evo, po vašim spoznajama je ideja Most, koja voli Most? To je sigurno, prvo, svaki put u politici mora se gledati dugotrajno. Most je jedina parlamentarna stranka koja je preživjela nekoliko izbornih ciklusa u novijoj hrvatskoj povijesti uz HDZ i SDP. Znači treća opcija, jedina treća opcija. I dugoročno to je za njih vjerojatno najbolji put. Vi morate dovoljno ojačati da biste... Pa i vi se vidite kao dio... Da, ali govorim sad u stranačkom smislu za nešto kao stranku, što je postojalo i prije mene. Međutim, to ne isključuje suradnju. Ja mislim da je suradnja sa svim kvalitetnim akterima poželjna, jer nam treba što šira fronta. Međutim, moje pitanje, a nisam elitist i nemam ne znam kakve kriterije, neću se za Boga udavati za te ljude, kažem, ono, to su oni osnovni, a znate, u politici je teško doći do tih nekih osnovnih principa, s obzirom na sve što se godinama nakupljalo je negativnu selekciju. Znači, možemo li doći do tih zadovoljenja tih osnovnih kriterija da bi se što šira fronta stvorila, koja može ići i prema desno i obuhvaćati prema centru. Ja se nadam da će se i druge političke opcije na desnici još kroz ovo vrijeme isprofilirati, pročistiti. Oni su sad svi u nekakvom limbu. Nadam se da će i naš politički put i ono što radimo polučiti konkretne rezultate, da će nam ljudi povjerovati i da će se novi ljudi aktivirati u politici. Je li to pitanje postojanje da se pojavi jedna takva osoba snažna, kao što je recimo Tuđman bio prije 30 i koliko, 2 godine, 3, koji je uspio nekako stvoriti u jednu širu nacionalnu frontu, pa čak i politički različitih ideoloških koncepta,
i nekako sve to objediniti i pokrenuti da se krene u projekt stvaranja države. Je li to pitanje onda neke osobe koja će znati sve to povezati, sve te neke neusklađenosti uskladiti, nepomirljivosti pomiriti i doći do jedne takve platforme? Mislite li da je to? Sigurno je, to će sada biti žena. Žena? Pa kao i u svakoj povijesti svake velike države, što je napravila Katarina Velika, što je napravila Elizabeta. Malo se šalim ovoga kad ste spomenuli. Vidjet ćemo šta će se događati u budućnosti, i mojoj političkoj, i kako će se ići. Osjećate li u sebi tu sposobnost da ste dovoljno dobri, snažni, inteligentni, da imate viziju, da ste bolji od većine, recimo, ne? Pa da biste poziciju možda mogli preuzeti odgovornost. Ne bih nikad o sebi na takav način razmišljala, niti bih htjela doći u poziciju da se precijenjujem. Ja osjećam veliku volju da radim. I kada sam ušla u politiku, imala sam mogućnost, s obzirom na svoje znanje o društvenim pojavama i nekakvo medijsko iskustvo, blefirat godinu i pol i prikupljat, ne znam, medijske bodove i povremeno dolaziti u Sabor, uskakat u neke privlačne teme, da, i tako grad put. Međutim, nisam išla tim putem, čitala sam sve jedan zakon i htjela stvoriti jedan dojam da se u Hrvatskoj isplati ozbiljno raditi, jer mislim da nas rad može osloboditi ove trenutne situacije u kojoj je politika svedena na taj jedan lagodni život ili kolokvijalno rečeno uhljebljivanje. I hoće li ljudi to prepoznati? Gdje ću sad razvijati? Uopće sad ne želim ulaziti u takve nekakve megalomanske projekcije, niti mislim da je to važno. Hoće li se pojaviti osoba? I hoće li ja biti dio toga ili ta osoba gdje će se stvoriti neka šira fronta? Tuđman je bio u jednoj povijesno izrazito specifičnoj situaciji. Tu se stvarala država. Dakle, to su uvjeti koji su drugačiji od svega što mi sada možemo zamisliti. Nije bilo demokracije. Mi trenutno imamo mogućnost da narod iskaže svoju volju. I čak dovoljno alata u svojim rukama da ga uvjerimo u to da nama treba dati povjerenje da nešto promijenimo. I treba biti realan, tu stalno govorim, samo kritičan. Naš je neuspjeh ako kroz ta sredstva koja imamo na raspolaganju ne zadobijemo to povjerenje. Tuđman nije bio u tim okolnostima. Tuđman je tek stvarao demokraciju. A da nam treba što šira fronta, treba nam. I da treba staviti neke razlike po strani, treba. I traži što širi konsenzus, da. Samo se nadam da će biti, bar one ključne osobe u tim strankama, svim koje su bitne, da će imati dovoljno kredibiliteta da im se na ovoj osnovnoj razini može vjerovati da će ta suradnja biti poštena. A dobro, čemu je stvar kad pogledamo koliko tih afera ima, sva gotovo na dnevnoj bazi se stalno čuje da je negdje netko nekome nešto pogodovao, pa uzeo postotak, pa njegova firma tamo dobila natječaj, iako nije imala uvjet, i stalno ovaj stan dobio tamo koji nije trebao, pa ovaj DORH tamo nije digao tužbu, pa je to dugo stajalo dok evropski DORH nije reagirao. Tako da stalno su tu, vidiš da se tu događa, da zakon se primjenjuje samo da sirotinju, a ovi koji su u tim nekim elitnim strukturama, njih zakon mimo ilazi. U čemu je stvar? Je li to... Jer ako demokracija, imamo sve mehanizme, mediji, sloboda, ovo, pa kako to da stalno te strukture koje su slijednici ti ili čak i neki živući iz tih nekih bivših jugoslavenskih struktura, od političkih pa do onih kriminalnih, koji su doživjeli razne konverzije, sada su penetrirali malo HDZ, malo SDP ili šta znam, neke treće stranke koje i dalje, jer kada gledate svi... Velika većina ljudi koji odlučuju u ovoj državi imaju pozadinu, to je taj neki obiteljski background koji opet upućuje na to da dolaze s pozicije moći, odnosno njihovi očevi, majke, tako dalje, su bili negdje neki funkcionari onog vremena. Pa što je to da hrvatski narod ne uspijeva prepoznati, naučiti tu lekciju, nego stalno iz izbora u izbor u jednom većinskom omjeru glasa za takve ljude, a nikako da dade glas nekim alternativama
koje se još nisu okušale, a koje se mogu procijeniti da imaju neku makar moralnu vjerodostojnost, intelektualnu. Iako to nije dovoljno, trebaju nam i sposobni. Uvijek je kod nas bilo ili. Pa kažem, mi smo uvijek govorili kao, ajde, on je korumpiran, ali barem sposoban, ili on je moralan, ali nesposoban. Nadam se da će se poklopiti oboje, jer jedno bez drugoga neće ići. Skuhali su nas kao žabe, polako. Znači, što se dogodilo? Ta kapilarna korupcija, gdje su ljudi na vlastitim primjerima u mom mjestu, u mom gradu, u mojoj široj okolini, vidjeli da se ne mogu svojim sposobnostima izboriti za nekakav kvalitetan život, jedan po jedan su odustajali. I mi smo došli u situaciju gdje na izbore izlazi manje od 50% građana. I tako su nas... To odustajanje, kad se sjetite koliko ljudi izašlo na referendum za neovisnost, znači, skuhali su nas ko žabe polako. Ljudi su, kako bi rekli, nije suprotnost ljubavi mržnja, nego ravnodušnost. A naš narod, temeljni problem, ako biste mene pitali, što je zapravo tu neku apatiju. Ljudi su jednostavno odustali. Oni misle, svi su oni isti, ništa se neće nikad promijeniti, malo lijevo, malo desno, malo staro, malo novo, ali na kraju sve mi to dođe na isto. I tu su nas skuhali. I to je ono što se ne uspjeva uzdrmati. A je li jedan od razloga zašto je to onda prije 30 godina uspjelo, to što su nam zapravo Srbi na neki način pomogli jer su stvorili ugrozu, pritisak jedan, pa onda eto, naravno, Hrvati to je uvijek izbora, je tako, ne? Oko vanjskog neprijatelja ujedinjenja. Evo, pa događa li se nama neka ugroza i danas, ne? Evo, sad moram i to pitati jer je u toj bujici i vašeg supruga spomenuo Bojanac da ima neke dilove sa Miloradom Dodikom, pa je tu i Milanović u nekakvim dilovima da, eto, Milorad Dodik raspolaže s velikom količinom eura i onda on tu nekako penetrira, financira i tako dalje. Sve te konstrukcije. Možda u čarapama drži taj muš te eure. Ja nikako da dođem do njih. Da, a on je 2 metra moj muž. Možete zamisliti kolika je ta čarapa. Da, stane u nju. Dobro, sad, da. Taj srpski svet koji, eto, kao za sad kao fraza, ali postoji li opet mogućnost da ti Srbi nešto krenu, nekakve nove, možda ne mora to biti kak je bilo 90. ali možda neke druge političke akrobacije, pa da tu sad se šire. Vidite kako su u Crnoj Gori tamo zauzeli neke, mogu li da, oni Crna Gora je sad u EU, Bosni i Hercegovini propa, oni su se lijepo odvojili, pa vi dobro, Bosna i Hercegovina ima vrlo specifičnu situaciju, mi imamo problem se, ne, pa... veliki sa bošničkom politikom, veliko bošničkom politikom. To je potpuno druga situacija, možemo i o njoj. A što se tiče Velimira Bujanca, kako on potpiruje te niske strasti u ljudima i pokušava njima manipulirati i to mu uspjeva samo zato što su srednje strujaški mediji toliko zasićeni identičnim sadržajem da je on stvorio iluziju da je on neki glas slobode. A nije. Nego treba otvoreno reći da je riječ o jeftinom manipulatoru koji to sve radi iz vlastitih interesa i mrtvo hladno laže i širi neistine. Kad pomislim, što mene nije ni prvi ni zadnji u medijskom prostoru, ja se razumijem, puno ljudi tako sa jednom određenom dozom medijskog talenta koji moja priznaje, puno ljudi tako preživljava medijski i uspjeva. Ja, recimo, on mene svojevremeno izvao u emisiju, nisam došla, jer jednostavno, mene, ono što me ljudski, kako bih vam rekla, postoji puno stvari prema kojima sam kritična, ali hladna, ili s kojima se ne slažem, ali ono što me ljudski izaziva u meni gađenje, što možda i razlog što sam se politički aktivirala, ali jedna od tih sila koja me pogonila je upravo ta odbojnost prema zlouporabi domoljuba i domoljubnih vrijednosti i svega ostaloga u svrhu nekih prizemnih interesa vlastitih probitaka. I to je ono s čime on sjajno manipulira i što radi na vrlo perfidan način. I kad ja vidim da postoji toliki broj, ne znam, naših iseljenika i ljudi koji zaista maštaju o toj Hrvatskoj, koji u njega vjeruju, to me boli. I mislim da je to pogrešno.
Ali okej, okay, on ima pravo na svoju medijsku prezentaciju. Zašto ste odbili u živo ide, mogli ste onda sve to riješi tamo da... Zato što, pa evo kad me pitate otvoreno ću reći, zato što da, imam, postojem, nije on jedina osoba na medijskoj sceni s kojom se ja ne slažem, ali on čini nešto to što duboko smatram amoralnim, jer radi to u ime, kao što ne znam je, Dante u najviši krug pakla stavio zločin protiv dobročinitelja, izdajice domovine. Znači, ako nije isto... nije isto u ime kojih vrijednosti vi nešto radite, znači imam jedan duboki moralni problem s time, ali nije to, ja bi to mogla sam i otvoreno, nije to razlog zbog kojeg sam tada odbila. Odbila sam zato što je to bilo neposredno prije izbora za gradonačelnika Zagreba i nisam htjela u toj situaciji sa svojim medijskim istupom utjecati na izborne rezultate na način da bi stvorila atmosferu koja bi ispala kao moj pokušaj da svjesno naštetim kandidatu DP-a. Znači, mislila sam da bi to možda bilo činjenje nekome političke štete, a oni su se u tom trenutku borili i mislila sam da je od mene poštenije da... Znači vi biste nešto u tom trenutku mogli reći nešto protiv Miroslava Škore, no? Pa od mene bi se vjerojatno očekivalo da agitiram za njega i da razotkrivam tu zagrebačku lažnu ljevicu i sve ostalo, a ako bi ja to prevrnula u, ne znam, moj obračun s Velimirom Bujancem ili kritiku nekvalitetnih ili licemjernih domoljubnih politika, onda bi možda to otišlo u nekom drugom smjeru, a ja nisam htjela nikome naštetiti. I činilo mi se od mene poštenije, možda je kriva procjena, da u tom trenutku ne istupam. Inače, nemam nikakav problem, dapače, rado ću svakome reći ono što mislim. A što bi Zagrepčanima da nisu mogli prepoznati tu ekipu? Možemo i da li tako, ono, koliko negde, 56%, ono, kako su, zar su toliko naivni, nezainteresirani, ljeni u učenju, kako su tak nasjeli da su zaokružili, povjerovali da će se ovaj baviti poboljšanjem kvalitete života? Ne? Uspjeli su najbolje zajahati neki val optimizma. Znači, oni su budili nadu. Jednostavno su uspjeli pogoditi tu emociju. Da. Jer u dubini negdje ljudi opet žele neku pozitivnu priču. I gdje je Miroslav Škoro pogriješio, bez obzira što je i u mnogim istupima i bio u pravu oko svojih kritika, je što je on bio antiteza, bio negativan. A oni su stalno, imali su pametan PR i stalno su išli na nekakvu pozitivu. S obzirom da nije bilo potrebe za negativom jer je pokojni gradonačelnik već bio pokojan i uspjeli su građane uvjeriti da su oni ta promjena. I ljudi žele nadu, ljudi žele optimizam, to je... Dobro, kažete da biste htjeli, a svako je zanimljivo, pa evo, vaš komentar ove situacije u Bosni i Hercegovini kroz vizuru za sada propalih pregovora u Neumu, nisu se uspjeli dogovoriti koliko elektora, koliko Dom naroda, ovo i tako dalje. Ne? Dakle, jer sad svi najavljuju zapravo da nije propalo, da će se nastaviti, pa bi trebali sad Hrvati otići u Sarajevo kod Bakira Izetbegovića, pa tamo nastaviti. Što mislite, što se događa u tim relacijama Bošnjaci i Hrvati i imali tu mjesta za optimizam? Nema mjesta za optimizam i događa se katastrofa, odnosno nastavlja se ova situacija koja je do sada bila prisutna i koja je dovodila do preglasavanja hrvatskog naroda u BiH, a mi smo zato sukrivci, ne mi, nego Plenkovićeva politika, zato što u trenutku kada imao neke mehanizme moći u svojim rukama, pa i ovi zadnji zaključci Europskog vijeća iz prosinca, nije iskoristio pravu snagu svoje pregovaračke moći i mogućnost nekakvog veta, inzistirao na zaključcima koji će upravo tu konstitutivnost hrvatskog naroda navesti kao ključnu Europskoj uniji i kao uvjet bez kojeg se ne može dalje razgovarati, nego što se događalo. Mi smo nastavili glumiti
kad kažem mi, mislim na službenu hrvatsku vanjsku politiku, neke delikatne pregovore. Pa onda imate, ne znam, Plenkovića koji se fotografira za stolom i napiše, evo upravo razgovaram sa Charles Michelom o poziciji Hrvata u BiH, a objavi to na svom Twitter profilu. Pa ja, evo, budući da nisam ljena, sam išla provjeriti šta je Charles Michel objavio na svom Twitter profilu, jer se i on uslikao s telefonom da razgovara s premijerom Plenkovićem. Ne, on je, to je bio ovaj dan sjećanja žrtve holokausta, on je objavljivao takav sadržaj, naravno. A dan dva ranije je objavio sadržaj gdje je retweetao objavu srpske premijerke i zapravo podržao ulazak Srbije u Europsku uniju, što ponovo otvara pitanje jesmo li na tom mjestu učinili dovoljno. Dakle, Charles Michel se hvali druženjem sa srbijanskim političarima, a Andrej Plenković se hvali pozivom Charlesu Michelu oko situacije u BiH. Toliko je naša politika učinila za položaj Hrvata u BiH. Nismo iskoristili poluge moći s konkretnim potezima koje smo imali u svojim rukama. Dogodilo se ono što se dogodilo, imitacija pregovora koja nema konkretne rezultate i najsim ćemo imati opet istu situaciju i opet će biti narušeni temelji Daytonskog sporazuma. Nažalost, bojim se, Bošnjaci će i dalje Hrvatima birat predstavnike, a hrvatska vanjska politika je za tu situaciju suodgovorna. Oni nama mogu glumiti briselske, delikatne pregovore s tim nekakvim frazetinama u visokoj diplomaciji, ali u praksi, u smislu konkretnih poteza, nisu učinili dovoljno. Da ne kažem ništa. Osim što su se slikali kao da telefonski razgovaraju. Mislite da će izbori biti održani iako se dogovor ne postigne? Vidjet ćemo. Teško mi je pretpostaviti što će se točno dogoditi, ali sve ovo što se trenutno razvija ne ide na dobro. I sigurno nije povoljno za Hrvate u BiH. Nema trenutno naznaka da će se nešto promijeniti. A dobro, cijela ta, onda sad tu... Čak mislim da toliko panično reagiraju u javnom prostoru u zadnje vrijeme, pa čak jednog Ninu Raspudića koji je i svoj medijski život posvetio borbi za položaj Hrvata u BiH, nazivaju ljevičarem i svašta nešto, etikete različite lijepe i Milanovićevim potrčkom, svašta oni tu pokušavaju zato što su svjesni. Da. Tko oni? Dakle, Plenkovićeva struktura, ovo je bio... Mislite na Čovića i... Ne, naša HDZ-ova struktura, politika, dakle... Pa to mislite na Dragana Čovića, mislite... HDZ BiH, nego hrvatski HDZ trenutno. A možda niste pratili, ovo zadnjih dana je bilo dosta oko toga da je Nino Raspudić zapravo ljevičar, da on promovira Milanovićevu politiku, da čini štetu Hrvatima u BiH i svašta nešto. Znači, oni panično reagiraju, jer naravno on je ponovo upozoravao na taj neravnopravni položaj, zato što su svjesni da nisu ništa učinili i da rezultati uskoro će biti vidljivi tog njihovog diplomatskog napora. Dobro, tu su Srbi se hoće odcijepiti, Hrvati i Muslimani, odnosno Bošnjaci se ne uspijevaju dogovoriti, to sve ono opet upućuje na velike nestabilnosti, to iz lošega može samo ići u gore kako stoje stvari s obzirom na te pozicije, s obzirom na neke silnice koje to pokreću, na ambicije ljudi koji su odgovorni, dakle tu ne vidim ni neku spremnost na kompromise kod vodstva SDA ili kod tamo SDSS-a od Dodika. Zato je toliko važno da se uredi pitanje ravnopravnosti Hrvata u BiH, jer alternativa tome je kaos, da ne kažem nešto gore. Neće niko dati Hrvatima ako si sami ne otmu to što im pripada. Evo, birali smo pa imamo. To je taj Plenkovićev vanjsko-politički uspjeh. Kada od policije tražite dozvolu za rušenje države, to neće dobiti. Znači, tu se treba izboriti za to nekako. Treba se samo izboriti za ono što već piše u Daytonu. Dakle, treba se samo izboriti da se manifestira ono što je u zakonima već omogućeno. To je nevjerojatna situacija u kojoj se nalaze Hrvati u BiH, da se moraju izboriti za poštivanje zakona, temelja države. Ali neće niko dati to, znači mora neki pritisak napraviti. Pa da, treba Hrvatska napraviti pritisak i mogla ga je napraviti u prosincu.
kada su se izglasavali zaključci Europskog vijeća i ponovo je propustila učiniti ono što je trebala. I ponovo se pravdala nekakvim imaginarnim pregovorima, rafiniranim nijansama vanjsko-političkog pregovaranja koje samo Andrej Plenković razumije i tome slično. Li, a položaj Hrvata u BiH pritom ostaje isti i zapravo sve gori. Ne? Je li Andrej Plenković neka produžena ruka francuske politike u Hrvatskoj? Dosta evo zadnje vrijeme dolazi nekakva informacija da je on na vezi, da je to ti zrakoplova nekih tamo zrakoprome ruke, pa neki građevinski radovi koji su u Istri rađeni. Je li tu imali, jeste li načuli nešto o tome da on zapravo provodi ili štiti interese ili omogućuje interese nekih francuskih političkih, gospodarskih opcija tu u Hrvatskoj? Ne? Prvo treba reći da je Andrej Plenković vanjsko-politički dosta neutjecajan i to je njegov osnovni problem. Kažem, ja nije HDZ samo korumpiran, nego i nesposoban. On nama samo prodaje tu iluziju nadmoćnog briselskog birokrata. U praksi, evo, kada je trebalo nazvati Ursulu, čime se hvalio da bi ispregovarao produženje roka za Fond solidarnosti i obnovu od potresa, ili evo ovo što se događa već godinama s Hrvatima u BiH, ništa rezultata od te njegove velike moći i utjecaja u Briselu. Znači, mi mislimo da imamo nekog sposobnog proeuropskog političara, a tamo ga očito kolege ne fermaju previše. A što se tiče njegovog odnosa prema Francuskoj, ne mogu sa sigurnošću ništa tvrditi. Međutim, pamtim, prije nego što smo kupili avione od Francuske, to je moglo biti prije jedno godinu dana na aktualnom satu u Saboru. Naš zastupnik Zvonimir Troskot postavio je pitanje baš o tome da se nagađa da će se kupiti francuski avioni zbog veza određenih ljudi u Plenkovićevom užem kabinetu s Francuskom. Pojednostavila sam sad cijelu priču. I tada to uopće to nije bila izgledna mogućnost. Mi smo svi očekivali, ne znam, Izraelce, Amerikance, nešto drugo. I Plenković se tada, koga zanima može naći to pitanje, mislim da smo i mi objavljivali našim društvenim mrežama, nevjerojatno uzrujao. Nevjerojatno se uzrujao tim pitanjem, koje je bilo onako, niti su tada avioni bili u fokusu, mi smo sad poslije jako puno razgovarali o njima, ali niti su bili posebno u fokusu, pomalo bi čak bilo to pitanje neočekivano, mogu reći, ali se strašno uzrujao. Što navodi na mogućnost da su postojali neki interesni inicijalni dogovori prije nego što je to hrvatskoj javnosti bilo vidljivo. Je li on pro-francuski političar ili francuski igrač? Sigurno da u situaciji u kojoj je na kraju Hrvatska kupila avione od Francuske, je to zemlja koju je odabrala kao strateškog partnera i neka zemlja od koje u krajnjoj liniji u svojem karijernoj budućnosti Plenković može očekivati možda nešto za uzvrat. Tako da mi smo se već opredijeli za njih kao za strateškog partnera. Ako je to tako, je li to dobro ili loše za Hrvatsku? Za Hrvatsku je dobro da ima što više strateških partnera, a Francuska je jaka vojna sila. Ja nikada ne bih bila toliko bezobrazna da kažem da je za nas loše da imamo nekoga na svojoj strani. Međutim, je li to bio naš najbolji izbor? To ostaje otvoreno pitanje, prije svega za vojne stručnjake i analitičare, kojih nemamo dovoljno, jer smo uništili vojnu znanost, ali to je drugo pitanje. Ajmo, prije skravo razgovor, svakako još referendum, ne? Što očekujete? Hoće li Ustavni sud to onda vam reći da niste dobro postavili pitanje ili će priča s referendumom ići dalje? Sve je moguće. Vjerojatno će se proces razduljivati, pogotovo ukoliko se vidi da imamo dovoljan broj potpisa, do nekog trenutka kada ta tema u javnosti ne bude toliko interesantna, a onda će sam Ustavni sud procijeniti isplati li mu se uopće rušiti pitanje ako sam referendum u tom trenutku nije toliko politički bitan. Mislim, jedna stvar mi nije jasna kod ovog vašeg prvog pitanja, gdje govorite da taj članak 17. stavak 1. gdje se u slučaju epidemije, pandemije, pravo mogu ograničiti samo ta zajamčena prava dvotrećinskom većinom u Saboru. Ne? I sad im jasno zašto ste zatražili da referendum je, dakle, narod odlučuje. Ne? Znači, zašto referendum ne bi
postavio pitanje smije li se ili ne smije se pandemija ograničiti. Zašto ste to prebacili na Sabor? Jer opet tu te političke trgovine može HDZ tu lako još tih 30-ak ruku nabaviti i zatvoriti i opet vas onda mimoiđe tu neku branu koju bi vi s ovim pokušali postaviti. Ne? Zato što se ne radi o jednoj odluci, nego o većem broju odluka koje se mogu pojaviti unutar pandemije. Recimo, jedna je bila odluka o ograničavanju kretanja. Jedna je bila odluka o COVID potvrdama. Jer ovo naše pitanje se odnosi na sve odluke koje se tiču ograničenja ljudskih prava i sloboda, a donose se u pandemiji. Dakle, ne na ove epidemiološke uobičajene odluke, nego baš ako se tiče ograničenja prava i sloboda. Prema tome, ne možemo svaki put, to bi bilo i preskupo u krajnjoj liniji, kada se takva odluka donosi, ali jedan globalni, ne može raspisivati referendum. Ne, ali jedan globalni ne smije se dobiti nikakva obaveza, zabrana i tako dalje, recimo. Takva jedna formulacija kojom bi se onemogućilo da... A ne možemo mi anticipirati sve odluke koje će se možda donositi, a koje možda mogu biti i epidemiološki opravdane. Ali ako jesu opravdane, onda se trebaju s čvrstom većinom donijeti putem legitimno izabranih narodnih predstavnika. Okay. Gospođo Selak Raspudić, vaša procjena kako će se stvari razvijati sljedeće 2, 3, 4 godine kod nas u Hrvatskoj? Moram nešto mislite? Optimistično na kraju. Trenutno je ova inflacija koja je sve zahvatila najveći problem i tu sam zabrinuta. I moram priznati da o tome najviše mislim. Što učiniti i što predložiti, jer moramo nuditi rješenja da ljudi prežive. Pogotovo zbog onoga što sam rekla da može uslijediti nakon ovakve inflacije i gladi, a to je sukob, a onda smo svi, onda smo gotovi. Ne? Tako da to je onaj dio koji je izrazito nepovoljan. Nadam se da će se ipak tržište oporaviti, da će to biti kratkoročno, da će se uspjeti koliko toliko amortizirati, a da kratkoročno će omogućiti da preživimo tu fazu i onda da ćemo nastaviti politički djelovati i da će malo nakon ove pandemije, ako uspijemo amortizirati ovu inflaciju, doći do nekog novog optimizma. Da će se društvo revitalizirati jer smo toliko dugo bili zatvoreni. Ljudi su nažalost i ozbiljno mentalno stradali, ali smo sigurno ostali željni jedni drugih. I da će se na valu tog optimizma ohrabriti i drugi politički aktivirati koji su sad na rubu. Ima puno pametnih ljudi koji nisu sigurni bili se kaljali politikom jer misle da je prljava, ali da će se i oni aktivirati, da ćemo uspjeti to probuditi kod ljudi. I da ćemo onda svi skupa izgraditi nešto bolje. Gospođo Selak Raspudić, hvala vam lijepo na zanimljivom razgovoru. Hvala i vama. Nadam se da nismo previše oduljeli, imamo što da ovo trajalo i nadam se da nismo ubili ljude u pojam. Da. U običajnim gabaritima smo ostali. Okay. Dragi prijatelji, ovo za kraj, na sve ove nedoumice mogu vam samo poručiti ona pjesma od Olivera Dragojevića, Vjeruj u ljubav. Zapjevajte, ali ne samo pjevati, nego pokušajte i živjeti. Vidimo se ponovo za 48 sati.